Dobro večer svima. Sve vas pozdravljam, poštovane kolegice i kolege, gospođo pročelnice, gospođo Zemunjik, načelniče, gospođo Volode, gospodine Tomić, gospodine Velić. Evo nas na 9. sjednici općinskog vijeća općine Dugi Rat, zakazano za dan 1. ožujka 2022. godine, utorak s početkom u 18 sati, u prostorijama općine Dugi Rat, općinska vijećnica. 2, 4, 6, 8, 10 nas je 13, fali gospodin Pastar, gospođa Ljiljana Škobalj i gospodin Vojnović, oni su se svi opravdali iz osobnih razloga. Imamo 10 od 13 vijećnika, imamo kvorum i možemo pristupiti sjednici. Evo prije početka, samo nastavka sjednice, zahvaljujem gospodinu Tomiću, da mi je podsjetio me, zahvaljujem. Ja bi u ime svoje, kao predsjednika vijeća, načelnik tu, zahvali i čestita svim pripadnicima civilne zaštite njihov dan, poseban naglasak na članove koji sad trenutno rade na centrima za zbrinjavanje izbjeglica, imaju sami koji smo statusu lošemu, tako da stvarno evo, čestita i njihov dan i zahvaljujem na svemu što rade za cjelokupnu opću zajednicu, pogotovo na našoj općini, a i u državi. Ima li netko da nije dobio dnevni red i materijale? Zahvaljujem. Dnevni red, prva točka, usvajanje zapisnika sa 5. sjednice općinskog vijeća održane 11. studenog 2021. godine. Druga točka, usvajanje zapisnika sa 6. sjednice općinskog vijeća održane 14. prosinca 2021. godine. Treća točka, usvajanje zapisnika sa 7. sjednice općinskog vijeća održane 21. prosinca 2021. godine. Četvrta točka, odluka o drugoj dopuni odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat. Peta točka, odluka o novčanoj pomoći prigodom rođenja djeteta. Šesta točka, odluka o davanju suglasnosti općinskom načelniku za potpisivanje ugovora s Dalmatinac Bus d.o.o. I sedma točka, vijećnička pitanja. Otvaram raspravu na dnevni red. Hvala lipa, zatvaram raspravu. Dajem na glasanje dnevni red. Tko je za? 2, 4, 6, 8, 10, 2, jedna glasa. Zahvaljujem. Prva točka, usvajanje zapisnika sa 5. sjednice općinskog vijeća održane 11. studenog 2021. godine. Otvaram raspravu. Kolega. Evo, greška štamparska na stranici 2. Kaže Antonijeta Trgo, Hrvoje Pastar, Filip Bauk i Andrija Marasović napustili sjednicu. Nije sjednicu napustio Andrija Marasović. Nego kolega Škobalj. To na koji nisam bio sve. Pokaže, pokaže. Otvorili smo raspravu za 5. Peta sjednica, stranica 4. Gdje sam između ostalo, ja spominjamo, pa samo ovdje molim da se dopuni, da Domagoj Vuković napominje, da nam je Ante Sanader kao župan dao pismeni podršku. Krivo sam složio zapis. Ispričavam se. Hvala gospodine Vuković. Hvala lipa, zatvaram raspravu. Dajem na glasanje prvu točku, usvajanje zapisnika sa 5. sjednice općinskog vijeća. Uz dodatak gospodina Vukovića, tko je za? 2, 4, 6, 8, jednoglasno prihvaćam, zahvaljujem.
Druga točka dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa 6. sjednice općinskog vijeća održane 14. prosinca 2021. godine. Otvaram raspravu, kolega Vuković, izvolite. Kao što sam prije spomenuo, znači treba izbrisati Andrija Marasović i staviti Marin Škoda. Dobro, hvala. Kolega Petrić, izvolite. Ja sam da sam ima baš govornika, ne me interesira zašto se gospodin Marasović nije izjasnio kao tako sigurno. Ja ne znam, ja ću da čak on izašao, nisam siguran, ali tu je. Mislim, nije mi jasno da ja govorim. Ali se više da se i osuti, gospodin Marasović. Kako ne znate da on je? A ja postavljam, ja sam s njim. Ali se ljubi jasno da se reći čovjek ili nije, ali nije, jer ja mišljam. Jema snimka, pa ćemo vidjeti. Kolega Petrović, molim vas. Ne, mislim, nije mi jasno. Nije nam, nije nam miš ništa krivo. Mali miš nije ništa krivo. Ne razumim, ali nije biti. Nego mi se htjeli da čovjek reće, da pustam i... I problem će reći. Mogu ja. Ne, da pače, kolega Marasović. Gdje ja sam ja, znači, nema potrebe za ovo. Nisam ali istija svim su dobri. Pa je. Postoji snim, pa zato bi ti volio pozoriti. Pa što? Pa neko treba možda reći. Ja vam nisam mogu. Ja vas molim, ako može samo da kolegi Petriću nabavite dobre naočare, s obzirom da je rekao da je gleda sjednicu Vijeća. Nisam ovaj. Ne bih komentirao, hvala vi, pa dajte, molim vas, samo se držati dnevnog reda, kolega Ercegović. Ja sam samo da se uzvijemo, a ne napričamo mišljima i vrijeđamo nekoga da došlo vidjeti tako nešto, ne uvatimo se uzvijeti. Referirat ću se, hvala kolega Ercegović, referirat ću se na izjavu kolege Petrića, možete usnijeti pogledati što je rekao, onda, zato sam upozorio na mišljima. No, kod tebe za takvim izjavima. Bliže se, mogli se više, hvala. Nema potrebe ni za ovakvim provociranjem. Pa nije provociranje, nego sad su ljudi rekla čovjek, jesam će razmišljati, ili ti je nema, se sve ja svim nije uključio. Pa zato imam... Nisam provociranje, pitan čovjeka, ili ti je ili nije da reći. Niste, tako, dajte, molim vas, kolega Petrić, rasprava je na točku dnevnog reda, imate, rekli ste svoje, pitali se kolega odgovori, ja mislim da je to dovoljno. Ja, isto mislim da je dovoljno. Još netko? Hvala vi, pa zatvaram raspravu. Daje na glasanje drugu točku dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa 6. sjednice općinskog vijeća sa nadopunom gospodina Vukovića. Tko je za? 2, 4, 6, 8, 9 za, protiv, 1 protiv, suzdržan je. Hvala vi. Treća točka, usvajanje zapisnika sa 7. sjednice općinskog vijeća održane 21. prosinca 2021. godine. Otvaram raspravu na treću točku. Zatvaram raspravu, hvala lipa. Daje na glasanje treću točku dnevnog reda, usvajanje zapisnika sa 7. sjednice općinskog vijeća. Tko je za? 2, 4, 6, 8, 10 za, jednoglasno prihvaćen. Četvrta točka, odluka o drugi dopuni odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat. Evo, najprije bih se zahvalio našem upravnom odjelu i načelniku sa prošle sjednice na moj prijedlog da napravimo nadopunu odluke o komunalnom doprinosu. Evo vidimo da je napravljena priprema izmjene dopune o komunalnom doprinosu za mlade osobe. Evo, otvara raspravu, vidjeli sa svim materijalima. Kolega Škobar, izvolite. Prvo me zanima, ne znam, ova pilova, ne znam da se zamjerim, je li ova mjera za ljude da se skuće ili potica nekome da gradi? Znači, ako neko gradi zgradu, pomaže mu se da ne plaće, da manje plati svoji. Niko ne stoji, ovdje ne kaže da radi sebi za, znači za život, znači kuću 100 kvadrata, nego bude radi kuću 4-5 kvadrata može i namljivati, znači to ne pomaže mladima da ostane ovdje živi po meni. Nego poduzetnicima možda da olakšava. Ja sam izbacio, ali ukoliko ove bi grad, sam imam zgradu veću 400 metara kubni skroz i da se i ubacija i da se objekt ne može namljivati. Nekih 5 godina, ne znam koliko.
Hvala kolega Škovan. Ja se bih javila da sam bilo je isto ovo što je manje možda. Ok, hvala kolega Petrović. Tako je bilo na bilo pamet da se stavi da se ne odnosi na kuće za rodnom kuće. Mora biti stambeni objekta. Znači mora biti stambeni objekta za rješavanje stambenog problema, ono je ko tu, da ni čer radi, da mi je ugovara 100%, ali ja ću biti protiv ovoga, ja bi mi njih radi to, jer smatram da to nije ni da. Tu se si populizam, ali dobro, okej. Hvala lijepa kolega Petrović. Kolega Cegović. No ništa, samo sudjeti ovaj. Ja protiv ovoga nemam stvari ništa, ali mislim da sad nije trenutak za uzeti nove mjere, nego po meni bih prvo trebalo smisliti način kako napuniti općinski proračun i onda ne samo ovaj kriterij da je imađeno 40 godina, nego ako ne trenutak, znači kad mi ono, ovaj dan prihod, prihod da učini, kad stabilizira općinski proračun i nas sam onda zla, ali sada mislim da nije još primjer. Hvala kolega Cegović, kolega Petrović. Da, ne možda bilo dobro uvijek za ovaj koji iskoristi ovu mjeru, nema pravo da moći nas subvencionira, ne znam, put, struju, vodu, tako nešto. Ili ćemo i opet njim nešto tako morati. S obzirom da ova sredstva idu strogo za infrastrukturu, znači mi ćemo nekoga što vodi, i onda će taj doći i traži da mi napravimo u struju s kojih sredstava to tako oslobađamo. Nije pravilno na ljudima koji su do sad radili i koji nemaju 40 godina sve. Mislim da bi bilo možda još malo promisliti pa dok je stavit za činjiva, da ne bi se to vrsto radili. Ja govorim, ja moram meni biti radi kući, meni ovo paš, ali ja ću biti. Hvala lipa. Kolega Vuković, izvolite. Ja sam samo pitao, ko se razmišljao, kada veze da 400 metara kupu, to se znači, to se cirka 120 metara. 120 metara, ja. To nije baš nešto da bi se sad moglo iznenio tako već. To možda maksimalni neki, neka kvadratura da bi se nekomu pomogu. Možemo možda smanju kvadraturu pa da vam ne može više prvi puno ovaj. Kolega Vuković, izvolite. Ona jedina prodamo da priznaje razlika ukoliko je više od 400 kubika stambene zgrade, znači da se oslobađa za tu razliku, to onda praktički oslobađamo svakog dana. Mislim, mlađe od 40. Mlađe od 40 koji ispunjava nekakve uvjete, ali može graditi stambenjak od 1000 kubika, plaća za 600 kubika. Tako ono nije okej. Okay. Ovo je okej okay za manje stambene objekte po meni. Za mlade obitelji koji se planiraju ovdje je dosta stanovata, a ovo preko ne, moje mišljenje. Hvala kolega Vauk. Kolegica Krgo. Lijepe, ja ne. Kolega Vuković, izvolite. Ovdje ono što mene interesira, da imam 40 i manje godina. Šta znači 40 godina? To su 40 ili može biti 40 godina i jedan dan. Znači da imam za 40 godina i trebalo mi pisati, ali ovdje je po točkom 2 definirano 400 metara kubnih. I ovdje na kraju obveznici su stavke za očuvanje dužni dostaviti. Po meni bi trebalo još dodati od plaćanja komunalnog doprinosa neće prodati ili na drugi način, ne na drugi, na drugi način otuđiti najmanje 10 godina i izjavu da se odriču prava na žalbu protiv predmetnog rješenja o komunalnom doprinosu ovjerenom kod javnog bilježnika. Bi trebalo ostati. Sad ovdje je diskutabilno ovo što je kolega Bauk reka oslobađamo da je 400 metara kubnih, a plaćat će iznad 400 metara kubnih komunalni doprinos.
I mislim da stoji, da stoji ovo što je kolega Škova rekao, da, da se možda u jednoj točci navede da plaćanje novog doprinosa ne može u idućih 10 godina iznajmljivati. Hvala kolega Lupe, kolega Tović. Ja bih vezano za ovo što je svi otprilike ne znam tragu nekako sve tu blizu nekoliko, ali evo osobno ovog gospodina Vukovića izjava da se odreće prava na žalbu uvjeren kod javnog bilježnika, to nije moguće, se radi u upravnom postupku, da izjava ne treba biti uvjerena kod javnog bilježnika, izjava je znači da se odreće prava na žalbu uvjeren kod postupku se navjerao, to nije, nema potrebe nikad. Druga stvar je ova, ajmo reći nekakva prijedlog da ne može 10 godina obavljati djelatnost, to jednostavno mi ne možemo kontrolirati. Jer se radi o činjenici da on može kao stambeni objekat iznajmljivati temeljem zakona o ugostiteljskoj djelatnosti, to se naziva djelatnost iz kućanstva. Znači, ako imate apartmane, određenog broja ležaja, određenog broja apartmana. I njemu svaki stambeni niko nije radija prenamjenu stambenog objekta u poslovni objekat da bi mogao iznajmljivati. Znači, jednostavno to nije moguće na niti jedan način kontrolirati, osim svaki dan čekati preko turističke zajednice i gledati da li onima gosti nema gosti. Da se može kontrolirati na način ako mora uplatiti turističku pristojbu preko turističke zajednice. Prijava gostiju kategorizacije. Postoje neke stvari koje mi ne možemo dobiti neki podatak. Postoje podaci koji nisu nama pristupni. Znači, nema onoga ti da mi moramo dobiti. Evo sad primjer. Primjera da neko dobije poticaj i da se otkrije nakon par godina da je zatražio kategorizaciju i da je iznajmio objekat. Može li se uplatiti nekakva stavka da je dužan ukoliko je, znači nisu ispoštovane ove stavke iz ove dopune odluke, da je dužan platiti određenom roku komunalnu naknadu koji je bio oslobođen iz određenih razloga koji nije ispoštovao u nekom kresu. Mislim da je to ok, pa onda ne riskira ako god želi samo. Može se sve uglaviti, ne problem to staviti. Kolegica Trgović. Ja sam za to da se, da se to stavi, pa sad će se to moći kontrolirati, to je sad druga stvar. Da si svakako ne bude preko ovih 400 kubnih metara. Znači objekt ne može biti veći od toga. Kolega Petrić. Pa ja mislim, ne znam. Ja da imam preče te provosirati. Ali ja smatram da je država ko kako simulira mladim ljudi i građanima, smatram da u ovom momentu što je Dino rekao ne stavio se s time, s obzirom da je ovako samo ne možemo napraviti gražnost na cestoj kući, ali evo rano, smatram da je 400 kubnih metara malo. Koji je danas radi kući za oko 400 kubnih metara, koliko se imamo da da je to baš nije neka pomoć s oslobađanjem tih 10.015 kuna, ali bi bilo bolje da mi sredstva da iskoristimo upravo u infrastrukturu, a država stimulira mlade za izgradnju grupo zna kuća, a krajno opet ću glasa protiv ovoga, jer ćemo tu su kogu sam interesa, jer ona glasa na mužu čije koja je upravo vratiti kuću, pa će ispadnati s kogu ljudi. Hvala lijepa, kolega Lupović. Pa ne mislim da sam samo pitati, je li to vezano za 400 kubika, da ako su kuće do 400 kubika, ovo je pravo, ako su 405, da već nema pravo, ili ja ne plaćam samo za onih 5. Samo za što je plaćam? Do 400 kubika, ti više od 5 više ovom. Znači, ako su naravni 405 i 5, nisu mi šta će plaćati u ovom. Što se želo zaradio? Znači, plaćam. Ili će još 400 platiti, 400 neviše ili to ne znači. Ili će platiti. A ona koji radi 800 zar ima plata 30.000 kuna plata. Gledaj, u slučaju da radi objekta, ne znam, da, 600 vam već metara. Šta sad, da on ponosi zahtjev pa mu ne plaća to 400? Je, tako piše ovo od toga. I reće mu ovrha, odreće mu sad već ga na cilu kuću. Znači, se moj pravi mi sad je pista.
neće moći znajmiti, neće moći znajmiti prostor, oprostite, ali neće moći znajmiti kako ima 800 kvadrata, 400 je, znači, subvencionirano od općine, znači, ja to nema pravo, ne bavim se nikako zelatnosti, jer će izgubiti ovi 400. To će reći da u koji 400 kvadrata održi radionu ili nešto tako. Malo je nespojeno, mislim da bi mogla još pribaviti to. Ako ćemo već ići, a po meni to nije baš. Evo, kolega Petrović, znači li? Pa, ja bih samo par riječi, sve ove primjedbe su okej. Mi smo razmatrali druge općine i uzimali smo nekakve smjernice po kojim bi pomogli mladim ljudima da sagrade svoju primjedbu. Ovaj dio koji ste napomenuli sada, koji se je vezano u kvadratu, to je ubikarno iznad 400 metara kubičnih, ne možemo po meni regulirati na pravi način. Ono što bi mi mogli ovdje regulirati, to je do nekih, ako se odlučimo za neku stambenu jedinicu koju možemo pomoći mladim ljudima do 300 kubičnih metara ili 400, kako god, a ovo sve drugo mi ne možemo kontrolirati. Jer mi možemo jedino sada ograničiti, reći vi možete napraviti projektnu dokumentaciju samo za 400 kubičnih. I riješi problem. Znači, projektna dokumentacija može proći ako je napravljena za 400 kubičnih. Što će on poslije raditi, mi to ne možemo kontrolirati. Mi smo sad imamo u turističke zajednice, to sam htio napomenuti, duplo više prijava ovu godinu nego što je bilo 2019. Tako da. Znači, sad zamislite koliko je to neprijavljenih objekata. Ako mi krenemo s ovim, to će biti sve objekti za turizam, sigurno, koji se neće prijavljivati i mi ne možemo kontrolirati. Mi možemo jedino ovdje po meni donijeti nekakvu odluku koja će biti pravovaljana i kojima možemo pomoći ljudima da idemo na projekat koji će prikazati u općini, koji će biti za 400 kubika i na tu temu donijeti ovdje pravila po kojem će se donirati. A pravila smo mi ograničeni. Mislim, definitivno uknjižba na nekretninu 10 godina, ne možemo davati tako i tako da. I to bilo realno. Ako želimo pomoć mladim ljudima. Ako mi želimo pomoć i onima koji se hoće komercijalizirati, to je neka druga stvar. da će 400 kubika i on će sutra neku novu dozvolu dobiti za još 400 kubika. Ali čekaj, on će platiti projektnu dokumentaciju dva puta. Skuplje će kad dođe projektna dokumentacija, nego oslobađaju komunalnu dokumentaciju. Neće on ići. Znači, pa ti glavi misliš da će on stanat 400 kubika? Ja mislim da će, ili će on ići preko toga jer će ga doći projektna dokumentacija, moraju koga što kada sam dobio. Znači, ićemo sada mladi napuniti, općinu ćemo napuniti sa mladim ljudima koji će imati 400 kubika kućice. Kućice na 100. I vi to vidite, će to biti da... Ja sa vama ti. Hvala lijepa, kolega Pejić, kolega je sve još izgledati. Ja isto ne razumijem ovom mjerom, znači kada to ispada da to sve prizemljice od 120 kvadrata, koliko uopće po prostornom planu raspolaže učina tih zemljišta, za, ne znam sada je to u nekoj mjeri, da recimo 50 mladih ljudi uzme taj. Znači pričamo o prizemljicama, sad. U nas se kuće grade, stambene na duše zaprovali tako. Koliko raspolažemo sa zemljištem? Da. Ne, mislim... Dobro, ćemo prostorom planu, koliko bi se moglo na to... Bi se moglo napraviti uopće takve prizemljice. Pa na svakom građevinskom zemljištu. Neće mi već ovih kuća, ma ćemo samo u ta zemlju. I gotovo. Ne,
Hvala, načeli će budući. Ja ga još molim, ali ko je da pitanje? Hvala mi. Ja mislim da se ne trebamo brinuti oko toga, da to neće biti neki veliki interesa. Da će to biti pojedinačni interes jer država daje dosta subvencija na stanove, ljudi, djeca već kupuju stanove, ali mi moramo, mislim, možemo staviti ovu klauzulu u kunima za prinos, oslobađanje, ne moramo. Mislim da je dobro da je stavimo, ali je moramo ograničiti. Neće biti to, nemojte misliti da će biti navale, nije vrijeme za navale, sigurno. Ako nekome možemo omogućiti imati svoje zemljište, da pače, to mu je neka velika pomoć. Zaista, ono, mladi ljudi se bore danas za stambeno, za zatrijanjama, za sigurno. Zato moramo izaći susret. Na vama je da odlučite. Mi možemo revidirati ovo kako god, možemo pet puta pričati o ovome, ali nemojmo sebi štetu činiti, znači nama, kao općini i nama ostalim. Nego, zaista pomognemo ljudima da to bude kvalitetan dokument. Hvala, načelniče. Kolega Vuković. Ja se isto slažem sa načelnikom, mislim da ovo nije loše, u meni je ovo puno bolje nego da na zemlji od 100 kvadrata napravimo kuće od 600. Koga recimo imamo sad, to je ministar šta je nakladno. Prizemnica je ljubav zemljska koja ide i da ti napraviš put na 4-5 katova, onda to još na malu parcelu, to je katastrofa. Mislim da, da ovo nije problem, da nisi kaže problem do 400 kvadrata. Ja sam samo nije čitao pitanje, koliko kvadrata tvoja kuća? Zašto te bez interesa? A hoću reći... Moja kuća, ok, moja kuća ne ide 200 kvadrata, tu ostak od 200. Ne, ne, hoću reći, vi pojavite prizemnicu. A to ti govori, ne, prizemlji i kat, ali ne ide 200 kvadrata. Dobro, ti ima li tak, ti je brata, ti je parcelu. Postoji ovdje ukoliko obvezni grad i stambena zgrada već od 400 kubika ukupnog obujma, da će plaćati razliku, ja bi to makao kompletno, a ostavio bi da do 400 kubika se subvencionira i to je to. A dobro, mi će objasnija, pa će ti ja dodat stavku da vesni grad već u kuću od toga. Ali imaš u ovaj članak 17 sati i definiran sa točkom 2 da je do 400 kubika, ako izbaciš ovo na kraju i sve ideš. Hvala kolega Bauk. Još netko? Ne mogu, ja sam jedan prateći raspravu, vidim da onda jedino po meni imaju dvije opcije. Ili ovo što je gospodin Bilo Bauk sad rekao da tu opciju ograničimo do 400 metara kubnih ili da ovu razliku ograničimo na 800, ne znam 600. Za koju treba platiti. Znači da to ne bude nešto od 1200, već koji ste spominjali kubikaž. To je po moje mišljenje. Hvala, proučenje se pravila. Naravno, vama, evo, kad isto onako i raspravi, zaključujem. Kolega Petrić. To, ja bi se vezao na proučenicu, pa bi rekao, ako je do 600 kvadrata, da svi 600 kubika. Nema, obeća ćemo moći kontrolirati, svi 600 kubika. A šta ćemo kontrolirati? Čovjek ne smije novi držati, raditi, ništa ne smije imati, ni ured. A zašto ne smije? A zato što je do 400 kvadrata ima subvenciju. Ako bude ništa radija, koristi u svrhe gospodarstvene, odbit ćemo se. Ne, to ga dajmo. Ali da, da ima. A dobro, ali ja do 400 kvadrata. Amo mi nabrali mjesto u Grčku, pa onda smo bolji kuće do 600 kvadrata, pa da će vas ono normalno kuće. Za 400 kubika realno nema mista za stambeno i poslovno. Radi se o sobama. Hvala lijepo. Ili će ograničiti na 300 kubika i riješi problem, onda je to 100 kvadrata od CCA i gotovo. Kolega Vuković, gotovo. Uz ovo što je kolega Zvalo rekao, ako se izbriše,
ova stavka od preko 400 kubika da se naplaćuje, onda će se na ovu našu odluku javi samo oni zainteresirani koji budu želi napraviti objekat za stanovanje. Tako je to To nama i je cilj. Tako je. Prema tome, ako će on za 10 godina radi na dogradnju, čeka 10 godina, radi novi projekt, to ne ostava. Ali ovdje se neće niko javiti od onih koji misli napraviti poslovni prostor ili iznajmljivati. Može samo oni koji žele stanovati. Ali može ići iznajmljivanje, ne kao sredini da ne može ići iznajmljivanje. Ali evo, kolega Štoba, što se tiče iznajmljivanja, mislim da tu regulu možemo mi odraditi na način da se uputi, ako se pojavi neka osoba koja podnese ovakvi zahtjev, da se uputi uredu koji izdaje dozvole, vi ste više tu o tome, ja nisam u turizmu, koji izdaje dozvole za iznajmljivanje. I kad dođe čovjek s imenom i prezimenom tamo, ovaj će mu reći, oprostite, vi ste dobili od ovoga. Moramo to balas, to moramo balas. Pave je rekao da ne može. Pave je prije rekao da ne može. Da ne može. Da se ne može. Ne može se da se kontrolira. A na ovaj način se... Ne to mu se ti podaci davati. Jer ti Pave prije rekao. Pave je možda ovo što sam ja sad rekao. Sam. Ne bilo, to bilo pravedno. Mi jedino možemo mi utjecati na turističku zajednicu da češće ide po terenu, ali po našim kriterijima. Andrija, mi možemo jednu klauzulu je tako pare staviti ukoliko on se nađe da iznajmljuje, da plati komunalni doprinos u cijelosti koji je građan omogućen. Ali to nije dobro, te mogli bi staviti da se to odmah naplati, a ne godinu dvije dok on to plati, tako da li ovrhe ili udosti. Znači, nema to zabudnica, odmah on ima strah. Nema ovrhe. On će ima strah da to ne napravi, da se otječe, što odmah naplati. Kužite, onda neće on iznajmljivati. Nije, ali on mora platiti, on stoji zabilježba. Ovdje zabilježba mu stoji i nema... Tako da mu se neće skinuti zabilježba dok se ne plati, ako dođe do toga i... Hvala vi, pa. Kolega Pančević. Evo ima jedna pročelicu samo, znači, ovdje je to pravno. Kolega Marasović, molim vas. Ja nisam pravno, to je pročelicu. Je li to uopće po zakonu, da li vi to imamo? Pravo, da je to protustavno, da ja napravim moju kuću i da neko mene reći, sad ću mi raditi. Mi možemo ovdje, možemo to ugovoriti, zato i postoji ova točka ovdje 4, odnosno 5, da sa općinom sklope ugovor kojim se obvezuju da nekretnina koja će graditi predmet objekt neće odlučiti u razdoblju od 10 godina, niti će koristiti u svrhu iznajmljivanja. To se može ugovoriti sa općinom. Znači, naravno, ugovor je dobrovoljni pristanak dvije ugovornih strana. Znači, ako je sporazumno pristanak dvije strane, to je u redu, ugovorno možno. Ubaciti, ukoliko se prekrše mjere, da je dužan platiti ukupni komunalni doprinos. To je piše ovdje, ako tuži nekretninu, odnosno ako postupi protivno ugovoru. Znači, to je za ako otuži. Ali ako iznajmi, to ćemo ubaciti na isti način, ubaciti zabranu otuđenja ili izlučaju iznajmljivanja. Ili bilo tako drugo hvala. Možete pročelice na točku 5 sad definirati. Sa ovim ubačenim. Znači mogli bi ovako, da se općinom sklopio ugovor kojim se obvezuju da nekretninama koje se ima graditi predmet ljudi, neće otuđiti u razdoblju od 10 godina, niti je koristiti za iznajmljivanje, računajući dana sklapanja ugovora i time ugovorom o ovlasti općem drugi rad na bezuvjetan upis zabilježbe zabrane otuđenja predmetne nekretnine u zemljišnoj knjizi nadležnog suda na vrijeme od 10 godina. Sad bi trebali na točku dalje.
slučaju, znači sad preskačemo točku 6 i ovaj pas, ovaj dva stavka ispod, u slučaju da obvezni komunalnog doprinosa prekrši zabranu iz točke 5 ovoga članka, znači to smo točci 5, rekli da ne može korisno otuđiti, niti je koristiti za iznajmljivanje, općina ima pravo u svako doba podnijeti na obrtu rješenje o komunalnom doprinosu, radi naplata iznosa glavnice, zakonski zatezni kamat. Tako dalje. To je to. I izbaciti ovo povezni radi. I što će izbaciti? Ovo je povezan, rekao, ovo je znači radi stambenu, pravi veći da će se... Aha, ovo je to kompletno paso se izbaciti. Da, ne, ne, znači, okej. Jer mi ovdje potičemo tamo. Stambenu je gradi, više stambenu je gradi. Hvala, vidiš pa, kolega Stregović. Ma ništa, ja se samo sumnijem još ovakvom. Mislim da je ova mjera koja mi još nećemo potratiti nešto puno, još me zanima na to neki ljudno dana koji će biti zahtjeva po drugim uvjetima. Ali, dobro. Nije. Bilo, možda je bilo bolje da smo usmjerili mjeru na neki drugi način, ali nema veze, dobro sve. Bez obzira što vi, evo ja iz svoje mišljenje, znači ako mi potaknemo mlade ljude, da dođu ovdje gradi se kuće, pa mi oslobodimo tih 10-15 tisuća kuna. Mi te ljude imamo sutra, imamo djecu za vrtić, imamo škole, imamo zaposlene ljude koji doplaćaju doprinos, od plaće i tako dalje. Ma nemojte gledati sad to uspuniti, će to nama vratiti kroz 3-4 godine. Mene samo zanima znači, koliko to ima mladih obitelji, koliko bogati, da mogu raditi takvu kuću prizemnicu, a da neće raditi u komercijalne svrhe. Ako ima svoju zemlju, za 100.000 eura može napraviti sebi kuću, a neću se stan. Bro, samo te reći. Neću se stan. Kolega Tomić. Evo, samo jedna tu replika ispravak načelnika je rekao da će nam doći mlade obitelji. Ova mjera se ne odnosi na mlade obitelji koji bi došli kod nas jer ne isključiva za njih jer moraju biti 10 godina. Sad ono ovdje se ima, neće doći. Da, okej. Evo, ostaje će to. Neće otići. Neće otići. Ovo je ja bih pitala zašto je toliko nam bitno da u zadnjih 10 godina imaju neprekidno prebivalište na području općine Budira. Amen. Zašto ne bi došli? Mislim, bitno je samo malo, pisao mi ono iza da imaju 10 godina da ostanu, ali ne znam zašto je uvijek ovo 10 godina da su na području općine Budira. Može doći neko iz Slavonije, kupiti zemlju sa svojom familijom se doseliti ovdje. Ukrajinci, sad će. Po meni ova stavka nekoga. Mislim, on mora imati prebivalište, mora se prijaviti, a ne mora živjeti 10 godina. 10 godina je oko ko? Hvala, dobro, kako to? Hvala, dobro, ne mora biti 10 godina neprekidno, nego je namjera bila ove odluke da se ljude koji ovdje žive, da ostanu, da grade, da onda se ne se stavi da osobe koje imaju prebivalište u općini dogira. Tako, može se staviti 2 godine ili zadnjih 2 godine. Pa ja, mislim, ja bih da stavio ovdje 2 stavke. I ovu i ono što je ovaj... Nepotrebno su ono jedini. Prebivalište i 10 godina mora ostati. Okay. Ako mogu ja dodati, zašto prebivalište, onda po meni je, ako gledate malo tu je kolegica financijer, ja isto volim malo se baviti financijama. Znači, porezna politika koja financira jedinice lokalne samouprave prvenstveno je poreza na dohodak. Najveći dio i naš najveći prihod. A zašto onda ograniče tu da mlade dolaze ovdje, ajmo ih poticati da dođu, pa nemojmo staviti da mora imati prebivalište uopće. Nego, gdje ga ima kad dođe, onda kad nađe da ima uopće imati, neka on bude iz Siska, neka dođe ovdje, i neka dođe ovdje, mora se prijeti, ne znam. Kolega Vuković, može bude sad mora. Evo, u prijelog ovaj diskusiji kolegice Drkovi, Pavešta, sad nema, on je prijedlog bio da umjesto ovih izlažem se zadnjih 10 godina izbrisa,
da se pod točkom 3 stavi u momentu podnošenja zahtjeva da imaju mjesto prebivališta na području općine. Upravo služiti za dolazi tu, neće se prijaviti, dok se izgradi objekat, onda je opet suđa. Neće se prijaviti. A vi znači dođete? Mora naći opet neki stan koji prijavlja prebivalište, izgradi tu objekat da bi došao u taj objekat. I tu opet je, hvala nekako je kod radiktora. Vijedno. Hvala lipa, kolega Zegorje. Ja bi se samo što svrnija na ovu dobnu granicu, ali po meni je ono 40 godina, može ona biti 50 godina, ili se smanji na 30. Sada je sad to mladi obitelji, ono se razbivaju u biti, ne znam. Bilo je predloženo 35, pa smo onda raspravili i o 35 i 40, koja je to razlika? Danas ljudi, kasno se odlijevaju, ali kasno završimo raditi, kasno se zaposlu. A onda može biti 45 godina. Kako god, odlučno. Jer je uvijek tu uopće, da ne znam. Možemo i to, kako god, samo... Ja bi spravio Dina, ne radi se o obiteljima, u Bosna shvatila, nego osobama. Tako je. Jer razlika je obitelj, ako je obitelj, onda nećemo nijednu kuću napraviti. Da. Ali osoba znači neku... Podnositelj znači. E, mora bi osoba, fizička osoba. Znači, da. Dobro. Je li dobna gradica ta uopće bitna stava? Ona bitna je. U Jugoslaviji bija mraz i bija dobra zemlja. Evo ja još imam. Jer se onda izbacuje ovo 10 godina iz odluke. Sve smo zapisali primjeri. Dobro, ja po njima sad glasam. Evo, može se pročitati. No, ja bi se osvrnio, hvala svima. Ja bi se osvrnio na ovo. Ne znam, jer neko ne razumije, pa ili ne želi razumijeti, neko nije uđe pročitao materijale. Moram ovako komentirati. Jer mislim da je malo tužno da zahvaljujem na konstruktivnim prijedlozima i kritikama odluku, pogotovo što je načelnik jer su djelovali to izradi, pa vidim da imam promijenja mišljenja zadnji put od kada sastavlja ovu prijedlog. Mi smo zadnji put zaključili kako je sam mjera do 25 godina obična. Kako idemo u susret mladim ljudima iz naše općine koji će tu raditi. Tako smo zadnji put zaključili. I rekli smo kako je to super, kako odličan prijedlog, međutim, ga trebamo malo zaraditi. I onda je kroz ovu odluku i načelnik i upravni odjel rekao, ok, nek bude prebivali što učin drugi rad, da ne bi došli tu iskoristili, pa napravili, pa ćemo staviti da 10 godina moraju biti tu, pa da ne smije prodati, jer sve se to ljudi nama vrati, pa onda slušam komentare na 400 kubika, da se malo pojasnimo, evo, kolega inženjer građevine je tu, neke on ispravi ako krivo govori, ja samo tehničar građevine. Znači, na 400 metara kubnih, to je 120 metara kvadratnih prostora. Znači, može biti prizem za 120, može biti dvojetažna po 60. Jer vi stvarno mislite da čovjek može tu nešto, sad ne znam, strašno napraviti. Ja mislim da ne može. Čemu je problem? Kolega Červović, ja ne vidim u čemu je problem i da on do 120 kvadrata prosječno, biti 400 metara kubnih ne plati, komunalni doprinos da izađemo tom mladom čovjeku susred, to je cirka, rekli smo 20.000 kuna, možda komunalni doprinos, 15, nek je 15, ovo nekoji novci za općinu drugi rad, propaš općina drugi rad, ako ga slobodno 15.000 kuna, ali ne, pošto smo ga oslobodili 15.000 kuna, hajmo mu zabraniti da on napravi dva apartmana na kadu koja će mu vraćati kredit kući. Hajmo mu to zabraniti. Ovi vam. Kolegica prima. Znači, za 15.000 kuna mi bi sad uvjetovali ljude na svašta nešto, uzdan ja.
Pa mislim, ljudi, dajte, molim vas, pa mi smo uopće anulira. Mi smo privatna firma, izađemo u susret, ako hoćemo, izađemo u susret malom čovjeku koji radi kuću za 15.000 kuna, to je više, lipše čovjeku da eto pokažemo da stojimo za njega da ostane tu. Kroz te pristojbe turističke, kroz komunalnu naknadu, pa 15.000 kuna će raditi prije nego što smo mi stavili da mora živo uopće drugi rad ili da nešto prodati na petu. Hvala vam, kolega Petrić. To je to što je predsjednik rekao, da smo mi većina nas pročitali materijale, da smo sve izračunirali, to je da čitko dođe da se to smo ne govorili, a govorili smo samo da bi to poboljšali. Što se mene tiče, ja sam rekao na početku da je ovo jedna mjera. Po meni nije najmanji posljedica. Amo mi ovako, da smo znači. Svako znaju obitelji, koja radi kuću, da 30.000 kuna. Svako je obitelj, nas ili čovjek koji radi kuću, da ćemo 15.000 kuna. 50.000 kuna. A ne na ovaj način, mi ćemo sami sebi praviti policajce, agente, gdje će naši komunalni radi uviša stati za zidar. Evo, i ono i za radi čovjeku da radi. Cijela moja diskusija upravo to je bilo, da mi čovjeka ograničavamo. Sa 15.000 kuna, što ćemo mi da, mi ne da ograničavamo, amo mi ti ljudima da se. Svakom mladom čovjeku koji radi kuću određenog zidu i sve smo riješili u visini ovoga. I nek čovjek radi, nek se šire, nek se razvije, nek napravi kuću na tri kata, ako će biti pošto. Ja smatram da nije jedan pošteni čovjek koji radi kuću na tri kata, ne bi došao uopće u to pitanje. Ali imamo na taj način da smo sigurni da će sva ljudi jedna, a ne da ih ograničavamo. I da radimo pod plenušicu, ako čovjek hoće da pravi od toga apartman. Pa, upravo to sam ja cijelo vrijeme govorim. Pa to ova odluka kod kolega Petrić, ja ne znam, evo stvarno možda sada krivo prvi shvatio ovo što je upravno ovdje sad. Ja sam pročitaj stavio s ovim. Znači, mi smo s ovim omogućili da čovjek napravi pet katova. Ako mu prostorni plan dozvolimo. Pet katova, a mi ga oslobađamo za 120 kvadrata. Znači da je jedan kat. Ali to je preko oficirano. Amo mi reći da tome čovjeku da ćemo dati 15.000 kuna da ima subvenciju od ovdje. I riješili smo sve. Nemamo komunalne redare, nemamo inspekcije, nemamo gledanja da li se bavi, ne bavi se s ovim svojim. Amo glavno da ne mogu ni od ruke. Samo bi se referirao da je, slažem se sa kolegicom Trgom, jedini po meni konkretivan prijedlog je da ne mora biti 10 godina na području općine, iako smo mi bili za naše mlade koji dolaze, koji su već to davno platili u proračun njihovi roditelji, pa tako da mi njima na taj način pomognemo, ali možemo staviti to i na kraći rok što se mene tiče. Kolegice Trgo, a kolega ja koji ima kolega Škola. Ja bih pitao zašto bi se nekoga ko radi pet katova uopće oslobađalo od komunalnog doprinosa? Meni to nije ta vjera nije jasno. Jer ko radi pet katova, stvarno mu ne treba ni tih 15.000 kuna od oslobađanja komunalnog doprinosa. Ovo je za osiguravanje stambenog pitanja mlade osobe ili obitelji. Mlade. Kako da bi ta obitelj napravila pet katova, za šta će njemu onda to? Hoćemo retroaktivno vraćati svima nama koji smo platili komunalne doprinose, a to nam je bila prva nekretnina. A imamo po pet katova. Ili ćemo uvesti nekakav socijalni status da primanja ispod toga, preko toga. Mislim, ne može se graditi kuća s pet katova i biti oslobođen za 400 kubnih metara. Zato što je to kontradiktorno, to nije pomoć. A oni ako neko kupi stan, da, po 15.000. Ovi stanovi, ovaj APN-ovi, kako li se već zovu, su stanovi 70-80 do 100 kvadrata. Ali ostaje mogućnost, kolegice, tako da ja napravim prvu projektu dokumentaciju, evo kolega Boruća, ne ispredi ako griješi, prvu projektu dokumentaciju na tri kata kuće, jednostavno nema financija, napravim prvi kat i čekam. A ti 15.000 kuna mi dolazi mi na naplatu kredit za tu kuću, ima na apartmanu, ono mi ti 15.000 kuna mi znači to je prvo ljudi. Je li to moguće, policija? Moguće, ali isto ne treba biti oslobođeno. Ja bi, ovaj,
mogu se ja referirati sam, ako moguće. Znači ovdje mi govorimo o dvije stvari. Mi govorimo o subvencioniranju mladih obitelja. Kako je o tome riječ, onda je to minimalni stambeni prostor. To radi država. Ako govorimo, ako nećemo to tako nazvati, i ako ćemo pustiti neki drugi naslov, onda možemo pustiti ovu odluku. Tako je. Tako je. Idemo je pustiti, nećemo je nazvati za mlade obitelji, ko želi raditi na svojoj zemlji, neka radi, komunalni doprinos ćeš biti oslobođen za 400 kubika, za ostalo ćeš platiti gotovo. Tako je, znači, svi ćemo izvadimo 15.000 kuna. Mi ćemo samo sebi ovdje svoje. Ako je nazovemo za potpora za mlade obitelji. Kuna mi doprinos za mlade obitelji. Nije mlade obitelji. Osobe do 40. Osobe. Ja bi tu stavljena i za dragovoljce domaćog grada koje nema stavljeno obješeno. Ali amo ljudi moji, ili ćemo ograničiti ili ćemo pustiti, a onda ćemo to drugačije nazvati. A zadovoljite na to. Možemo drugačije, dajmo svima popust i riješen problem. Kolega Mukovic, ja da riječi. A kako ćemo popustiti? To ćemo vidjeti. To mene zanima, znači ovdje ćemo ovo bio protiv 15.000 kuna. Kolega, ja se spričam, evo kolega, doma koji to vidi. A, mislim, drugi mogući. Evo, to što kolega je Petrić govorio da svima dajemo 15.000 kuna po gradu. A upravo u ovom odlukom mi dajemo svakome po gradu 15.000 kuna. Da, za 400 kvadrata. A istina je da onaj ko bude raditi iznad 400 kvadrata i plati sve ove režije, kubika, i plati sve režije poslije koje putu će raditi to kroz kažbine kubika. Znači mi ovdje možemo samo profitirati stimulirajući nekoga da gradi. E sad, ovdje je bilo priče o mladima, 40 godina. Hoće li se ovdje sad gradi? Prije sam 40 i ja dostavim ovako kako je, da vidimo, zainteresirano se plaćaju. Hvala, kolega Vukovi, kolega Škola. Kolega Bavu. Ja mislim da smo dovoljno lakšali ovima koji grade veće stambene objekte na način da ih se razbije komunalni doprinos na rate, što je bila tema od prošlih sjednica. Mislim da nema potrebe svakoga poticati 15.000 kuna, nismo ni mi crveni krivi. Kako god želimo. Ona je ovo ok, do 400 kubika, sve preko je smiješno. Hvala. Znači, vaš je predlog da se ukine, da se oslobađanje odnosi za gradnju stambene zgrade ukupnog obujma do 400 metara. Znači, da ovu razliku ukupno moguće. Ako je volumen objekta do 400 metara kubnog, da ga oslobodimo, tako sam shvatio. Tako je. Još prebivalište sam shvatio da je spolo. Da. Evo sad ćemo ići sve. Stavit će ovo prebivalište. Može li biti 10 godina ili ima godinu to još? Sam služeno je sve spolo. Mislim da će ti stavio prebivalište. Nije da pripremi se. Ovo je gotovo. Ja, ja. Ovo je za prebivalište. Evo, ja mislim da ne možem prebivalište više. Sve još malo daći nam razgovor da se vidite. Ne znam, zašto da li sad to bitno, imamo i hitnijih stvari, da ovo pričekamo s ovima. Jer imamo i problem sa smećem, mi da ide 400% gori i tako dalje, ono, mislim, možemo ovo pričekati. Ali ja mu, da predsjednik kaže, idemo definirati ono što smo vam predlagali. Što nam to paše ili nam paše? Kolega Pao, gledaj, prijedlog da omogućimo samo sad građevinsko dozvolu volumena do 400 metara. Drugi prijedlog je kolega Cetović da odluka ne ide ili se na glasovanje da odgodimo. Tako sam sad kao kolega Cetović. Nema sad guža u općini u svijetu. Kolegica Trgo, samo nisam vas razumio na koliko bi vi definirali prebivalište. Ja uopće ne bi dovoljno 10 godina. Samo prebivalište. Samo prebivalište. Znači, ima prebivalište. Ne treba ima prebivalište. Kad dođe živiti, da kad napravi kuće ima će. Ok. Dobro. Bolje reći da je vlasnik čestice
na području. Da, ali dobro, ne može ugraničiti čovjeka koji ne dođe. Pa čim se, ali ne, ali ti se je dobro. Ali ti je dobro bolje, na šire će ti čestice najbolje na svoju. Ono će kupi kuće u tom, a si dobro ti čestice, šta je to? Ne, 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 koliko sam shvatio, ali je to doma koja... Kupi zemlju, hvala vam svima. Je li još neko ima kakav prijedlog? Sam ga zaboravio, ja sam se ispričao. Znači imamo kolega Pauk za 400 metara kubnih, imamo kolega Cegovi da se odgodi zbog. Mislim da nije trenutno vrijeme. Da se doradi, još da se doradi. I treća točka, prebivalište, kolegica Trgo, da ne mora biti prebivalište uopće drugi rad prije donošenja pravomoćne dozvole. Ok. Ja bih sad ovo sve spojio skupa s mojim predlogom. Složio bih se sa trojim kolega vijećnika. Ja bih ovu cijelu odluku da se vrati nazad na doradu, pa da malo pričekamo bolja vremena kao općina ne bude u guži sa smećem svojim sonim, pa da onda donesemo ovu mjeru, pa da malo vidimo je s time 400 metara kubnih. Je li tako to nekako saučio vas? Ok. Još netko? Ja mislim da treba već uvijek svoj. Vidite, mi ne trebamo žuri sigurno, ali ne možemo im danas, ne moramo danas doni odluku, možemo sljedećem vijeću doni odluku, ali moramo ovo doraditi. Da, dobro. Mora, definitivno, ne možemo... Ali mora se doni odluka pa se doraditi, da? Može, ali moramo onda definirati što to želimo unutra unijeti, evo. Ne, kolega, jedino to. Kolega Štavić, hvala vam, predmog, mislim da to svima jasno se može doraditi, a ne možda da ne bi ovi što su spremni. Da uskoči sredne veliki kroz ovih mjesec dana, pa on mi pričekati, ja moje predlog da svi pričekam, jel? Jel, ipak, da ne bi ovih sve. Možete se vidimo pričekati. Ja što mislim, ne znam što mislite kad dažete ovih. Pa da ne bi u mjesec dana se šta prasiti, sam tešilo za proračun općine, za to govorim. Da ne bi slučajno, ne znam, javno se tako se... Da, to tumačite, malo to sad krasično tumačite. Ja samo mislim da je predlog loši, da nije porađen, da bi trebalo pričekati sa njim. Pa ja sam se složio s vama, kolega Cegović. Sam točim sa krasom opet na te neke... Ja se čekam, onako zvuči moj glas sa krasično, među pa ja nema stvarno. Ja sam se složio s vama da mi dobiju sama dodatno. Još nešto. Hvala lijepa za to na raspravu, zdaje na glasanje. Četvrtu točku dnevnog reda, odluka o drugoj dopuni odluke komunalna doprinos odnosi na drugi rad, to je za. A za što mi glasamo? Za što glasamo? Prvo ono oni govori. Glasamo za to rad, glasamo za to rad. Dobro. Onda odluka, daje na glasanje. Četvrtu točku odluka, drugo je dopunje odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Ras sa amandmanom da se vrati na doradu. Dakle, amandman, glasamo amandman po amandman. Pa zaključili smo kroz raspravu zajednički amandman. Najlakše je da bi se prihvaća ova sada što je odluka ili ne. Ako se ne prihvaća... Ima dva amandmana, brate. Pa glasa po amandmanu. Dobro. Jer možemo, hoćemo za svaki amandman, kolega Bob, kolegice Trgo i kolega Cegović, za svaki vaš amandman ili možemo zajedno staviti da se vratim dobro? Na dobro. Kolegice Trgo? Ja sam svoj. Može. Možemo onda predostaviti još jednostavnije. Molim vas, možemo još jednostavnije daje na glasanje točku s koje znam kad glasa Zratko nije protiv i dobili smo što potjeti. Ne može da se zna da smo odgodili njegov arbitar. Nema, to nije prošla odluka, nema šta dorada reći. A ovako kad idemo dorada, idemo onda smo dorada. Amandman je bitan. Četvrta točka odluka, a druga je dopunje odluke o komunalnom doprinosu općine Dugi Ras. Skida se sa dnevnog reda i stavlja se na dorada. Sa amandmanom da se odluka dorada. Gospodine Cegović, to je za amandman gospodina Cegovića da se... Odluka Cegović. Ali mi ako idemo po amandmanu,
onda mora svađa na odluku. Da. Mi samo da to moramo. Znači, nema amandmana. Srećamo na dobra. Srećamo na dobra. Glasamo, idemo na dobra, ali to. A to bi ja amandman gospodina Hercegovića da se odluči. To predsjednik predlaže da se glasa odluci, ne izglasa se odluka, ide na dobra, ali to. Ja to govorim. Se vratimo je na drugoj sjednici o tome. Tako je. Mislim da je najjednostavnije da damo točku na glasanje. Tko je za, glasat će za, tko je protiv, glasat će protiv i gotovo. Ima li ko protiv, šta drugo? Ok. Zaključak. Dajem četvrtu točku. Odluka o drugim dopunama. Odluka o komunalnom doprinosu općine Dugi Rat na glasanje. Tko je za? Hvala. Protiv. 2, 4, 6, 8, 10. Protiv. Suzdržan. Jednoglasno zmijavati. Peta točka, odluka o novčanoj pomoći kod prigodnog rođenja djeteta. Načelnik, evo vi uvodno riječi dobro. Evo ovako, kako je bilo na proračunu, u prijedlogu proračunu za 2022. godinu, najavili smo i neke mjere što se tiče demografije, pa onda u toj točki demografije smo stavili i povećanje iznosa u proračunu za pomoć pri rođenju djeteta. Do sada je bilo za prvo dijete 1.500 kuna, za drugo 2.000, za treće 2.500 kuna. Mi smo za ovaj iznos što smo ovdje povećali, za prvo dijete smo ostavili isto, 1.500 kuna, za drugo dijete 2.500, sa 2 na 2.500, a treće dijete sa 2.500 na 4.000 kuna. Da pače, jer u današnje vrijeme povećali su se troškovi, mlade obitelji treba poticati, ja mislim da ne znam kako ćete vi reagirati na ovo, ja mislim da ovo jedna od početnih mjera koje moramo pomagati, a zajedno s ovom što smo malo prije raspravljali, to ćemo sljedeći vijeće donijeti odmah. Evo, toliko od mene. Hvala lijepa načelniče, evo, čuli se načelnika, otvara raspravu. Izvolite, kolega Škomar. Ja da se podigne i za prvo djete, bar 2.500 kuna, 3.500 kuna je ništa da. Hvala kolega Škovalj. Kolega Vuković. A evo, na drago ovo što je kolega Škovalj rekao. Znači prvo dijete, pa čovjek drugi je da treba imati puno više financijske moći za kupiti sva sredstva koja mu treba. Znači prvo dijete 3.000 kuna, drugo dijete 3.000 kuna i treće dijete 4.000 kuna. I članak 4 kaže ovdje pisani zahtjev za ostvarivanje prava na novčanu pomoć podnosi se jedinstvenom upravnom odjelu općine Dugi Rat na propisan obrazac na najkasnije u roku 6 mjeseci od dana rođenja. A u članku 6 stoji zahtjevi za isplatu novčane pomoći za djecu rođenu do dana stupanja na snagu ove odluke rješavat će se sukladno odredbama odluke o novčanoj pomoći prigodom rođenja djeteta. I to znači da ono dijete koje je rođeno prije 10 dana, a roditelj u roku 6 mjeseci podnese zahtjev da će mu se dodijeli sredstva iz Gleda se datum rođenja djeteta, mora biti negdje granica, znači da, neovisno kad podnesete zahtjev, morate ga podnijeti u roku 6 mjeseci od rođenja, ali datum rođenja djeteta ovisi o tome da li će po ranije odluci dobiti naknadu ili po novoj odluci. Zato mi kaže, ako mi danas donesemo odluku, i ono dijete koje se rodilo prije 10 dana, dobit će prvo dijete kad roditelji 1.500 kuna, a ako se rodi sutra, dobit će
Ja bih samo se referirao na ove predloške koje si od Škobalja, vijećnika Škobalja i Domagoja. Mi nismo išli s onim ciframa lupati. Znači, nismo lupati. Mi smo uzeli izračun djece koji smo imali u prethodnom razdoblju i napravili smo proračun za 2022. godinu po ovim ciframa ovdje. Znači, mi moramo raditi rebalans za bilo koje povećanje ovih cifri ovdje. Ako negdje hoćete dodavati, onda negdje moramo skidati. Tako da se odmah ravnate, ako želimo dignuti, da kao što je Doma koji predložio, to je drastično, drastično dizanje s obzirom na financije koje smo mi predviđali. Ali sa rebalansom sve možemo napraviti. Hvala lipa. Mačanić, kolega Vuković. A evo, gledamo za to. Što su rekli i kolega Vuković i Škobalj, mislim da bi bilo pametnije da onda vas treće djete, četiri se prije na prvo ovo to krenuti. Jer za prvo dite ipak treba klinica, krenuti će ovo ono, šta se možda može koristiti za prvo za treće. Pa samo za vrme te je ovaj. Ovo krenuti. Prvo dite ipak najviše. Hvala kolega Vuković. Kolega Petrić. Evo ja, ja bi drugčije. Ja sam mislio, evo sam je načelnik ubija. Što je rekao da uzmemo različiti sa sredstvima, ali ja sam dao da prijedlog da bude svako djete 4000 kuna, jer i prvo i drugo i treće jednako. Dica jednako troše i terene i ovo i ono, da vas mi znamo kako živimo, da se puni snadate, posuđuju i tako dalje. Znači nije bilo baš tako da smo prvo najskuplje. Šta na to ne znam, to je po meni tipa da mi je jednako. Mi moj predlog je 4000 kuna, sad sam nešto na brzinu broja, pa uze neke igrocije. Ja mislim da je bilo 3000 kuna u redu za svako dijete da se da, ali ne znam da li to može u proračunu. No, malo je skraćeno iz tis, čini mi se ovih okrijeva. Ili ti niko, ali svima jednako je. Svako dijete jede i plaće jednako i pije i meni ja to dijeli, ja tako ovo drugo treće će to. Da plaće ovo. Svi su to sve neki troškovi da nas odredite realno. Hvala li. Hvala kolega Stegović. Pa ništa, moj prijedlog je prijavljeno da bude par 5000 kuna za svoj. Dobro, ja sam 4.5, ne mogu ostati ovo 3.6. A nije ne? Ne mogu, dobro. Prosto, evo, ne mogu pokazati na način gdje to ovo prije. Kolega Bog. Mislim da se samo mjero išlo prema tome da se poveća broj djece po svakog obitelja, a ne na ovaj način, ali ok, ako ćemo po meni gledat da se to izjednači, nekako neadekvatnije je bilo tipa da je svako dijete 3.500 kuna, a prvo eventualno da ima dodatnu naknadu od 2.000 kuna, ne bih. Mogu i to. Ali ja onda, ako reći da to prvo dijete što je kolega Vuković rekao, čak u kolica i sve dobije nekakav poticaj, znači to, a svako dijete po 2.500 kuna, mislim da je to puno na meni dijete. To bi bilo. Ali mi smo tako predvidili proračuna, tako je bilo i prošlih godina. Mi smo nešto povećali, ovdje 30 ukupno 1000 kuna za 2023. Ma mislim da neće sad neka velika razlika će nekoga spasi sada 1000 ili 2 po jednokratne pomoći, prve pomoći. Mislim da je ovo čisto simbolično, ja da bi trebalo budućnosti neke pomoći na način da je fini bude vrti za treće ili četvrto dijete i tako. A cipu za ovo sam. Da, ja se slažem i sa Ivon, vijećnikom Vukovićem i vijećnikom Baukom, ali to su dvije različite stvari. Što želimo napraviti? Znači, ako mi potičemo da ljudi rađaju više djece, to jest
žene, onda idemo na način da stavljamo za treće dijete veći iznos. Ali ako želimo poticati za svako dijete, onda ćemo staviti za svako dijete istu cifru. Mislim, to je sad na vama da odlučite. Mi smo ovako htjeli samo potaći ovaj dijelan za treće dijete i više. A sad, i za drugo 500 kuna smo stavili više, ali je pretežno bilo prema ovome treće dijete i više. To je bilo intencija. Ali odluku, prijedlog, svaki prijedlog je dobro došao, tako da možemo A prvijem na ovo što mi sad rekli, da je ovo više simbolično, jer bi sad drugo ova sinom neće radi više ni manje ulice. Onda mi dajemo da se dite rodi da bar jednako dublje novaca, da bi to dite mogo premiti. I prvo, i drugo, i treće. Ako ćemo ići na stimulaciju, na sada zdravlje s njima, neko dogledno vrijeme, isto ko što smo dobili u cijelju točku, pa budu bolje od imena, onda možemo i oslobađati. Prema tome, po meni je i ovo što je Igor rekao isto. Ali ja mislim da bi trebalo po meni to najnormalnije. Imamo čak ovaj onda prilikom prijedom i nekako još tamo. Ajmo već da će kupi korica, maka ljudi posuđuju korica, ne ali kad da tamo za prvo dijete, ovo da li se znači. Jer je to ovaj problem, mislim, strategije se problem da se nešto može kupiti. Evo, imamo što više. Ali mi je ovakvu odluku uvijek imamo na snazi i dosta 90 godina radimo na ovaj način. Samo poveć znači da se razlikuje prvo, drugo, treće i svako sljedeće. Biti je samo iznosa koliko. I sad se išlo, intencija je bila da se poveća za drugo, odnosno za treće i svako sljedeće puno više. I mislim da i ne samo što smo mi imali kroz ove godine, nego i druge jedinice lokalne samouprave da na ovaj način nastoje da prvo dijete bude manje, drugo i svako sljedeće da dobiva veći iznos. Ja nisam rekao da dosta nije bilo, ali to je ovime da se nešto je nije, ovo što je Ivo rekao, da ste ima dobro. Ako mi napravi ponašanje, nismo tu u nas, koliko nas ima, gdje smo sad, da vrsim odluku onako kako neki, kako da, svaki od nas liječnika, ne znam da je to ono s pismenom, ali evo, moj dijak vjerio kakav i vidim da ta priliku kakav. Hvala lijepa, to je razno. Evo ja bi ko roditelj, neko zaposleni kuće rekao da je ova odluka u smislu pronatalitetne politike, općinske, državne ili bilo koje. Svaka druga odluka, ovo što govori gospodin Ivo ili liječnik Petrić, da bi trebalo prvo djetetu da 4000 kuna da se kupe korice i potrepštine, onda bi trebalo uvesti socijalni cenzus u odluku za te razloge. Ovo nije za pokriće nekakvih, ja ne mogu pa meni daj. Ovo je jednostavno pronatalitetna politika. Ne gleda koliko imaš ti plaću, mirovinu i koliko vas iz kuće radi. To ja kao roditelj, ja nisam da vam bude ispred, ja nisam dobio za jedno dijete. I opet sam preživio. Ali to je cilj toga, pronatalitetne politike, da se poveća šta se veći broj djece u obitelji, da je taj iznos maksimalno veći koliko se može izdvojiti, iz proračuna. Hvala što da sam kolega Klarić. Pa ja sam samo Pavi reći, pa neće neko raditi dite, unamo jednokratna pomoć, pa što je jednokratna pomoć da pomoguš kad se rodi dite nekome. Pa je trebalo biti za istinu, za svako djelo istinu. Ja govorim da ovo u smislu te, znači ja mislim. Znam, ali mislim, nije ovo jednokratno to da dobija neko mjesečno, neku ciklu, pa da se povećava sa svakim ditetom bi možda imao logika, ali da je po meni isto bilo logično za svako dite ista. Hvala kolega Klavić, povijete drugo. Ja sam za ovaj prijedlog od Filipa. Možemo ići na prijedlog 3-3-3. Ako možete ići na prijedlog 3-3-3. Ali mi kad smo računali ukupna sredstva potrebna, onda smo računali da je prvo 3-3-3.
A prve djece ipak najviše. Najviše je. Prve djece ipak najviše. Da. Prvo mi se zove dvojko. Onda moramo... Ona je kuća, može da prvo dita. To je da... Onda moramo... Onda možemo taj dio iskontrolirati za ovu tisuću kuna. Ali ne možemo više sigurno. Znači, najviše se rađa prve djece. Da. Nima, pa vidite, stavi koji je slavio po ulicama na nekako. Od hitno smanji, gotovi smo prvo. Prvo u pesmu, prvo u pesmu. Za prvo voda hvala, prvo ne plaćaj. Ono da prva drugo. Prođeni se, voli. Dobro, bi se samo kratko spomenula što je načelnik uvodno rekla da u smislu pronatalitetne politike donesena odluka riječ o simboličnim iznosima koji su jednokratni i svima je jasno zbog iznosima ne za bilo što i da su jednokratni. Međutim, i sama županija donosi ovakve odluke i financira, odnosno da je jednokratna, to je ovisno o broju djece. Cilj intervencija znači financijski dati veću naknadu obiteljima koji imaju treće ili više djece, jer je to i na razini države, na razini županije intencija povećanja broja djece u današnjim obiteljima. Bilo kakve izmjene u smislu povećanja naknade trebaju dati nekakvu analizu, odnosno sukladno osiguranim proračunskim sredstvima treba vidjeti da li je to moguće u ovom momentu ili će to morati osigurati nekakvim rebalansom proračuna. Ali mislim da je namjera ove odluke ista kao i namjera svih drugih jedinica lokalne samouprave da se ovisno broju djece određuje iznos. Mislim da smo napravili iskorak u odnosu na dosadašnje već 2017. godine, pogotovo sada 2022. godine, i da su naši stanovnici, mislim da će našim stanovnicima ovo biti lijepa nagrada, odnosno lijepo iznenađenje u odnosu na ono što bi sada napravili. Hvala, pomoćanice, kolega Štrebović. Ma ništa, ja tvaram. Možda je to sve najbolje da prihvatimo prijedlog ovakav kakav je, se radi o simbolici i o pronatalitetnoj politici. A u smislu možda neku sljedeću sjednicu ili u budućnosti, mislim u smislu nataliteta i općine da bi prava velika pomoć bila da se recimo svako treće ili četvrto dijete oslobodi plaćanja vrtića u nekoj budućnosti. I to bi onda imalo smisla, to bi ono bilo ono što stvarno ljudima pomaže obiteljima, jer sam i sam ulicer to djece, kao ono niš na četvrto dite, nije bitno peto, u smislu da ga se neće oslobodi. A ovo je, ok, ja bih glasao za ovo, jer mislim da nećemo ništa promijeniti sada po 500 kuna, da smanjimo, damo više za prvo, drugo, ovo je čisto nekakva jednokratna pomoć i... Hvala, to je Dan Zajović. Ja moram priznat ovo, da niko ja moram da bi trebao uskoro dobiti djeca i mislim da niko od mojih bližih, svi su sam nekako to već odradili, neće ih obuhvati, nova odluka. Tako da bi slobodno ti ja reći da sam na tragu kolege Petrića, mislim da slažem se i s vama, kolega Tomić, međutim mislim da je to malo zastavila način nagrađivanja i rekli ste da druge općine tako da i druge općine su prihvatile cenik Peovice, mi nismo. Tako je, bravo. Ano, ja sam na pragu tome da to bude, nema proračuna rebalansa, ćemo osigurati na iduća, nakon ima tu tisku stavki nasjednika na Rivalić, da ćemo imati rebalans. Tako da, ja sam na pragu kolege Petrića i kolege Klavića da to bude, kolega Vuka, da to bude za svako djete isto, mislim da opet, mislim da je danas, moram vam biti iskren, dobija sam nečaka prošle godine, pa sam išao kupio neku stvar, pa kad sam jako ljudi to pošto ovaj, da sam se zašao, pa mislim da je bilo dobro i prvo djete. Ja sam, mogu samo reći, rekao sam da u okviru ovu, tamo sam malo prije spomenuo na doma koji je bio na kraju, toga 3-3-3, da bi mogu nekakve strpi, pa možda se ne desi rebalans. Ali ako bude trebalo rebalans za neki sitni iznos, morat ćemo ga odraditi. Ali 3-3-3 je nekakva mjera po meni koja je realna. Kolega Vuković. Evo jedino kao dodatak načelnika, da se obzirom da se ovdje radi o djeci, onda rebalans ne mora biti ni u 3, ni u 6, može biti i u 12 mjesec. Ali
12 mjeseca. A ne, kako će biti? Kad neće se sastaviti? Dozvolite, ajde, korigirat ću se. Znači, rebalans može biti ono momenta da potrošite sredstva, pa su prestigne na to. Kolega Petrić je da odluka bude 3-3-3, a? Ok. Kolega Klarić? Ništa. Dobro. Kolega Vuković, da se vi definirali cifru? Evo, meni je dobro. 3-3-3, ako to dobro. Ađe mi. Ima još kog kapita? Ja sam dao prvu dvajtu i prvo djete više. Dobro, možete mi to prešno kako? 4. Potrebu dalje glasa prihvatili smo. Okay. Hvala lijepo. Šesta točka, odluka o davanju suglasnosti općinskom načelniku za potpisivanje ugovora za Matinas Bus d.o.o. Otvaram raspravu na točku. Hvala pročelnicama da je predsjednik općinskog vijeća će biti u potpisu ako prihvatim odluku Bernardin Petrić, ali došlo je do greške u materijalu. Pisat će, poslije ćemo to ispraviti. Sve pet. Evo, zvali smo načelnik sa gospodinom Jurom. Radi sastanak i nekako smo se suglasili da i prijašnje i prošle godine i nazad dvije godine je bilo to nekako tu savrtilo oko te cifre. Pa smo se nekako suglasili da je s tim da je kolega, da je gospodin Nazor da prijedlog da potpišem ugovor do 30. lipnja. Pa da ćemo onda ponovo sjeti za stol. Kolega, evo, načinu imate više uvodno. Pa, ovo što je Tane rekao, mi smo zadnji sastanak, evo, imali smo par razgovora sa njim. U međuvremenu sa drugim prevoznikom nismo kontaktirali, jer nismo imali zašto. Dalmatinac je pristao na razgovor na način da jednostavno određimo ovo stanje do 36.
mi nemamo drugačijih izlaza do sada. I išli smo stvarno na tomom odlučom, jer govorimo do 36. Sad cijemo na 70.000 kuna koje imaju do sada. S tim da u ovoj 70.000 kuna više ne vidite subvencije, ovdje su svi troškovi uključeni, subvencija plus njegovi troškovi prijevoza, hladnog pogona, goriva itd. Što će se desiti? Iza 36. mi točno ne znamo. Mi ćemo se boriti dalje, vidjet ćemo što će biti s prometom, vidjet ćemo što će biti s Dalmatincem, jer Dalmatinac da je htio voziti do kraja godine, mi potpisali ugovor do kraja godine. Borba i dalje slijedi, pregovori i dalje slijede, bit će to obaviješten, imamo posebnu komisiju povjerenstvo za razgovore sa, i sa Dalmatincem i sa prometom. I što budemo dogovarati, to ćete i znati doći na vijeće. Evo toliko mi. Načelniče, odvaja rasprava, koji se prvo želite? Koliko su mjesečno subvencije naših stupovih škola? Do 45.000 kuna. Zavisi kako i koji mjesec. To mi govorite, PDV. Sve u nas PDV. Sve s PDV. Od 25 do 45. Mi smo prošle godine, koliko smo načelnici isplatili Dalmatinci? 700 ljudi. 70.000 kuna u prošle godine, tako da vam se to otprilike vrti na tih 70.000 na ono. Tako da, evo, cijeli ugovor i ugovor postoji još dodati. Koliko za koga se subvencionira, jer to već malo drugo ugovor definira, kolika je pokaz. Da li vam je niže u stavci, članku niže navedeno sve? Ne. Ne znam kako je pokaz za koga, ne znam kako je subvencionirano. Postoje te cijenik. Postoji cijenik i potom cijeniku Dalmatinca zna se subvenciju. Ona ostaje na snazi, ali samo... To ništa smo dobili kad pregovaraju, zapravo. Tako, ta subvencija na snazi, ali je ona uglavljena u kompletnom subvenciju. I samo imaš volja da već općina subvencionira nekoga da može uvjetno rastore dovoljnje, bar nekako. Ne znam, u 7 uri je najveća kužba. Ne može. To je malo nezgodno. Mi smo razgovarali sa njim odločenim. Znači, on vam može sad reći za sat vremena, ja danas neću voziti nego 3 ture. Znači, njega županija za ništa ne obveća. Niti ministarstvo. On ima dozvolu za vožnju, koliko će on voziti, on je to uopće nije briga nas i županije. A samo kad ono me ponudi za općinu, ima je 23, kako, ne znam, kule, kako će ima. 4 polaka, ne? Gdje ima? 78. 84, da. Prolaska, ne? Da. 84 polaka, s tim da on u današnje vrijeme ima sigurno manje polazaka i nedjeljom, kako sam dobio nekih informacija, iza 10 ne voznam. I onda ljudi koji rade u trgovinama se nađu na autobusnoj stanici, do ponoć čekaju nekoga da istane. To ti je u glavi to govor, nekako pomer. Ali to ne možete u glavi, to vam je samo stvar autoprijevoza. Jer on nam kaže 84 polaska, mi bi trebali biti policajci i svaki dan stan na stanici vidi je 84 ili 80. Isto što je ona umna izopina. Dobro, onda nama se može reći da mi platimo ovih 56 plus PDV mjesečno, je tako? I da ono dođe da će voziti 10 vožnji dne. Ne može se. Ne može. Ovo je za 84 vožnje. 84 polaska. Znači on će morat voziti 84 kola. On se obveza sada vozi 84 kola, sada za 80.000 kola. Znači vi rekli da on može voziti kad hoće? Mislim, ne vozi 10 kola, dakle 15, 20. Može, ali onda mi raskidamo, moramo raskiniti u to. Znači ovo je za 84 kola. To je točno. Znači na neki način smo ga obvezali. Ali kontrolirati ne može. Tako je, ne govori za to. Ako se utvrdi da nije prošlo sa 4 raskine dugo.
ili? Da. Moram dati ovo na kolega Vuković, izvolite. Doma. Evo, moje pitanje je, prvo načelniku, imam informaciju da se trebali kontaktirati u ministarstvu sa gospodinom Mažunićem na ovu temu koja sam ima se uspjeli koje je njegovo mišljenje, odnosno... Nisam tu informaciju htio spominjati zato što informacija još nije riješena. Ja bih volio da svi pogledaju 31. sjednicu održana 14.6.2019. godine, pa da čujete obećanja i sve koje da direktor Dalmatinca u to doba. I ne znam, na tragu ovoga što su kolege prije mene rekle, ne bi bilo obvezujuće da u jednom od članaka stoji broj polazaka, njegovih obveza polazaka na liniji općine Dugiva. Iz ovog ugovora ja nigdje ne mogu iščitati da on ima obavezu voziti 88 linija, odnosno 44 u jednom smjeru, 44 u drugom smjeru. I zato mislim da bi trebalo ovo dopuniti sa člankom u kojemu će broj polazaka stati. I onda je to njegova obveza prilikom potpisivanja ovog ugovora. Ovako se može dogoditi da on nedjeljom ima 5 polazaka, da mi ne možemo. Jer nigdje u ugovoru nema te obveze prema njega prema nama da to radi. Možemo ga držati jedino na riječi. Da. Kolega Petrić, pardon, kolega Marasović, pa Petrić, pa njega se pričamo, kolega Marasović. Ja sam samo reći da ovaj ugovor, dok se on kraje, mi ne možemo ništa tu napraviti. Znači on, jedno da je tam proditi, kolegici. Znači, što će nastav problem, ko oni, ako ne budi ja, znači, vodiša, od 84, vozi 75, i mi ga prijavimo štamo, jer gubili smo, nema prometa, nema njega, znači uvijek smo u pat poziciji. Jeste mi razumeli? Znači nikad mi nećemo moći naći, ja ničak uvijek u državom stvoru, dok ne traje ovaj buk. To je istina. Istina. Mi sam složio s tanjem. A kako što ćemo? To je njemu potvrđuje i zabrava vozni red. Jel istina? Možemo vozni red. Okej, ali samo bih prijatelj što imamo vozni red. Nemamo vozni red, ali ako vam gledate 30 voženje u danu bave, šta će se dogoditi? Mi ćemo raskinuti. Ko će nam voziti? Šta je na zapad će nas krenuti? Ne moramo raskinuti u zovor, nego mu smanjiti onda darovanje. A onda što možemo nekih darovanjima? Zato treba ovdje to prilagati, to prilagati. Ali, da, ali možemo staviti to što je doma bi rekao, znači 4 polaska. Ko će to kontrolirati? Mi možemo imati informacije da bi imati sa terena, ništa drugo. Meni kad svoji ugovor... Dobijemo informaciju, ja se pričam kroz ovu. Dobijemo informaciju da nema autobusa 8 sati na večer nedelje ispita, poslat ćemo komunalnog redara, ja ću sam otići, vidio će taj autobus tu. To nigdje ne piše da mora voziti. Nigdje ne piše da mora voziti. Nigdje ne piše. Ali da treba staviti u... Neki mehanizam mora postati i ti ja vidim drugi općinama kako to riješa. Kolega Petrić, ja sam u ime sudjelovati razgovor na grupu 7 sati, a ovaj ugovor, konkretno ovaj ugovor mi znači prema Dinca da obvezuje njega, da ga njega obvezuje ugovor između njega i županije. Znači, županija njemu dala koncesiju, kao što mi dajemo ovoj subvenciji, mi njemu dajemo ovaj ugovor o subvenciji. Mi ovdje ne možemo staviti ni broj linija, ni broj ništa, ni samo mi njemu dajemo subvencije na naše učenike, tako dalje, tako dalje. A on ugovor radi i dobiva koncesiju od županije. Zvanim sa Franku županiji, kad smo bili prisutni, ja sam pitao zašto su mi ovdje došli. Jer nemamo nikakvu pravo, nismo imali tako nikakav ugovor, nije mi predstavljala i prevoz, samo županija, tako. Prema tome, ovaj doma govor, a i ti si bija,
ovaj ugovor je između nas i domaćinca gdje mi njemu subvencioniramo njegove poraste koje je on determinirao sa županijom. Hoćemo mi njemu to subvencionirati, neće, mi možemo ne subvencionirati. Naša će dica plaćati ljudi punu kartu. Hvala. Hvala kolega Petrović. Kolega Vuković. Replika kolegi Petriću. Mi njemu rekla je gospođa Moloder da je subvencija negdje oko 43 tisuće kuna sa PDV-om. Znači, mi njemu dajemo nešto plus do 70 tisuća kuna, to je 25 tisuća kuna, mi njemu dajemo više nego što su subvencije za dicu, studente, umirovljenike, invalide, 100%-ne i slično. Tako da nije točno ovo što ste rekli, da mi njemu dajemo i plaćamo samo subvenciju. Mi njemu plaćamo subvenciju plus prijevoz. Ovo je vrlo, mi plaćamo subvenciju. Ovo je subvencija. To bi bilo vrlo dobro, znači ovo subvencija. Samo se ne nabraje, ugovor stoji. Ni toliko džaka, ni šta mi plaćamo, druga je stvar, šta mi to dajemo. Mi smo tako i plone, mi smo dobro za subvenciju. Od 1.300.000 kuna djava. A kad bi to podijelili na naše učenike, umirovljenice, evo ono što bi da smo pola dali ne subvencije. Ovo je subvencija, Dalmatinci. I mi imamo pet prijevoznika. Evo jedan od ugovora između Dalmatinca i općine gdje, što je kolega Škova rekla, tablica o zonama, o plaćanju, o cijeni karata i svega ostalog. Ali ko vama smije da da subvencije od 1.000 kuna? Ko nama smije da da subvencije od 1.000 kuna? Od vinu niko. Ne, ne, ne. Mi trkamo svijetu malo pa nastavljamo. Nije to kina malo. Ovo je ugovor o subvenciji. Subvencija je 43 tisuće kuna, mi njemu plaćamo 70. A šta od ugovor? Evo, načali. Ja sam rekao. Samo ne vam objasni. Ja znam da je subvencija. Ljudi, mi smo do sada plaćali ugovor o subvenciji i odluk posebno odlukama smo sufinansirali do 70. Ova nova odluka je sufinanciranje prijevoza. Sufinanciranje, jer su unutra svi troškovi. Da je samo subvencioniranje, bilo bi subvencioniranje, to bilo do 31.12.2021. godine. Sad je sufinanciranje. Mi mu plaćamo troškove benzine i svega ostalo. Poprosim naše, ugovor o subvencioniranju međumjesnog javnog prijevoza za posebne kategorije, bla bla bla. Ovo je subvencija. I to vam je županije rečeno, da mi subvencioniramo Dalmatinca ili sutra, ne znam, prometa ili nemamo. Znači, ovo je subvencija. Krivo je napisano. Ovdje piše subvencioniranje, treba subvencioniranje. I se su svi troškovi unutra. Kad razgovaramo sa, kad u razgovoru sada, kad gledam, kad je pitanje sufinanciranje, onda oni svoje troškove gledaju po kilometru, prijeđenom kilometru. I oni su po prijeđenom kilometru unutra uglavili sve. Ovo je njemu na ruku isplativosti. To nas čeka jedna 36, to niko ne zna. To niko ne zna. Zato... Značajno će onda sine nastupke, nije samo ova vića. Ne. Razumite? Šta? Sine nastupke ugovora kriva, ali ova vića ide. Tako. Ovo je ovo sufinansiranje, manje gdje se javno prevoda posebne kategorije mještan učenika srednji škola subvencira, subvenciran učenike, djelake posebne, ali ne sufinansiranje. Da bi se nemate... Ovo je bitno subvencioniranje ili sufinansiranje? Sufinansiranje, vidim su prevoda jedno subvencija učenika drugog. To zbira ove sve stvari. Pa ne, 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 ovo prvo nije dobro, ovom odlukom se daje, znači članak 1, tu treba biti kompletno sufinansiranje. Ovo što je vezano za plaćanje međumjesnog javnog prijevoza koji je predsjednik škola, to je vezano za sve subvencioniranje. To je ono što on ima tablicu. Znači, trebalo biti subvencionirani i sufinancirani. Tako je. U odluci. Tako. I odluku o davanju suglasnosti što načelniku treba ispraviti. Točno, tu prvi plan. Subvencioniranje, tako je. Tako je, tako je. Subvencioniranje i sufinancirani. Pročelnici, se vi povatali? Jesam ovaj prijedlog ugovora sastavljen od strane Dalmatinca plus deo... Dobro, to je njegova stvar. Da, možemo to vidjeti. Tako, njegov prijedlog ugovora.
Kolega Čegović, izvolite. Evo samo ponovite sam, dobro shvatio. Znači, za same karte, one pokazne, mi plaćamo iznos do 45.000 kuna, tako? Da. A ovih ostalih 25.000 kuna plaćamo za njegove troškove nekakve goriva čega već da bi njemu uopće bilo održivo voziti, jer to to. Da, tako. Jer uvijek nam ono nastaje nejasnoća šta je ovaj iznos sada. A zato ti kažem, ovo je subvencioniranje, ovo je subvencioniranje. Kad je bila rasprava, evo bi je ovdje u programu, jer je vama da riješiti pitanje rasprava u vezi prometa, onda nam isto bila nejasnoća, evo prilike onda pita što mi plaćamo ovih pol miliona čega zraka, znači nikad se to nije jasno do kraja šta plaća. Zato što vam je ugovor prometa stajalo po kilometražu i u kilometru je sve uglavljeno. U tom sad je ugovor kilometra. A je isto tako, on izračuna svoje kilometre i reka je do 45.000 kuna ja subvencioniram, a od 45 do 70 vam je sufinanciranje mojih troškova. Znači, može biti od 25 do 45 subvencija, zavisi od mjeseca. Neki mjeseci, 7 i 8 nisu toliko, nego 20, 25 je tako ono kao neko. Znači, Valentina se napravi nekakav, mislim, svoj izračun. Izračun gdje imamo došao do zaključka. Nije promet nama došao sa 700.000 nakon. Ovako. Nego je došao sa izračunom. Ali taj iznos je bio manji ili je bio približan u prošlom periodu kamo vozija, od samog početka. Da, nismo se narastali i ne znam sad. Nije, nije, on je ostavio, on je tu. Rešenik Vjeća je rekao da je on konstantno iskimanjivo. Ima prvi sedmo na ovih isti. Dobro, okej. Okay. Sam, sam nije jasno, ona priča dobro na veze, zašto se promet ne isplatilo uzeti za te pare, nego je tražio za ustruku veći iznos, ako je to neki takav dobro. Ovo je to rekao. Okej. Ajde samo da pojasnim. Mi smo Dalmatincu plaćali, zavisi od toga koliko je karata on prodao, pa to bilo negdje oko 40-45.000 kuna, zavisi od mjeseca. Ali kad je korona počela, 24. mjesec kad je prestalo uopće, kad su zatvorile škole, kad on nije vozio, onda se on našao u situaciji da je u bitku bio i zatražio. To je sad uspio taj svoj troškovnik, to se nastavio. Znači, krize traje. Krize traje. Osim da nije u 6. i 7. mjesec. 21. nismo mu to još odvodili. 7. i 8. 6.9.8. Znači, prošle godine 10 mjeseci po 70 i 7.8 plus subvencije. Po 25.000, to je 750. 10.000 od prošle godine. I sad je on došao na izračun da je ovih 70.000 kuna dovoljno njemu za subvencioniranje svih kategorija i pokrivanje njegovih nekakvih izračuna da bi on za tu cifru vozio na mjesečno bazis i da za tu cifru garantira do 30. lipnja. A dalje da će otvoriti pregovore samo. Jer da je daleko 30 litnjama. Znači mi u stvari nemamo neki izbor da budu sada prihvatiti to do 1. litnja jer nema neko drugi. To što se javlja da će voditi da manji iznose, tako? Da, do 36. da. Umeđu vremenu ću mi raditi na tome da... Može da se raspisa nekakva, ne znam, javi natječaj općine da se javi, ne znam ko. Kako se radi? Nema. Znači kao da županija onda upravi u finu. Ako mogu samo da vam razloženje. Da pa ću koja upravi. Problem je u tome što županija neće dati suglasnost nijednom drugom prevozniku pored jednom prevozniku. Dobro. Koji već je osobeni. Zato se promet ne može znači. Jer je svojevremeno promet podnio zahtjev u županiji da bi dobila ta evropska sredstva, da se ukine njihova volja na ovoj liniji, ali i razlog zašto je to napravljeno, neću od imati. Znači, ja, samo ako ono, znači to je isto ko je kod prevoza komunalnog otpada. Znači, samo Pelica može voziti komunalni otpad i niko drugi. Nama još smo to prihvatili ili ne prihvatili, ali alternative nemamo, tako? Ime, što se tiče Pelica, mogli bi prihvatili. Ali nema nikog koncesiju za odvoz otpada ako to sami sortira. Imali smo i vremena. Ja sam nešto nasučni, ali nešto bi se prvo poprovo ukratiti. Vratio se puno za 5 sjednika kad nisam dobio odgovor. Ne znam, za prometa, kad je rečeno da je sve dogovoreno, da je
a načelnik samo na poslu prozivu da promet vozi. Pa evo sad kad je gospodin Domov mi protega ovu temu, da ne može niko niti vozi poslu trenutno da ima tinca koji ima koncesiju. On samo evo zanima ja ću to dugo. Ok, ja ću to doma to dogovori. Znači, potaknuti tim, to, u tom vijeću mi smo organizirali sastanak u Županiji, gdje je bio vijećnik Domagoj, vijećnik Bendo i predsjednik vijeća i moja malica. Bili smo na tom sastanku gdje smo dobili podrobno objašnjenje na način da promet je sklopio ugovore sa 24-23 subjekta koji nije trebao sklopiti. Znači, sklopio ih je van zakona. Mi smo 25 ili 26 koji bi trebali sklopiti takav ugovor. Nama županija decidirano nije rekla. Vi možete zakonski sklopiti ugovor sa 20 strana. Zato mi i ne možemo ići u takvo rješenje. Kad smo to čuli od njih, normalno, počeli smo tražiti druge solucije. Razgovarali smo i sa Dalmatincem, a razgovarali smo u međuvremenu s prometom. Na tom sastanku je bio i predstavnik prometa, kojemu još dan danas nije jasno zašto država nije provela zakon koji je stupio na snagu, u stvari dao je jednog zakona prije 5 godina i taj zakon je trebao biti već na snagu. Ministarstvo nije ništa napravilo po tom zakonu, cijela Europska unija je provela, samo ga Hrvatska nije provela. I oni čekaju taj zakon. U međuvremenu smo mi odradili neke stvari prema ministarstvu i čekamo što će se desiti. U međuvremenu smo pričali sa županom o toj temi i vidjet ćemo koje će dalje rješenje biti. Ja ga ne bih sad ovdje izlagao, promet je bio možda je bio potencirano, ona kapisla za metak koja je potencirala Dalmatinca danas sada s ovim ugovorom ocjenjuje sa nekim stvarima do 36. Ali ne znači, jer ima i drugih okolnosti kojima nećemo govoriti ovdje. Stanje na tržištu očajno što se tiče autoprijevoznika, mnogi se autoprijevoznici raspadaju, prema tome mi moramo biti svjesni da nemamo puna alternativa. Nego što dobijemo, morat ćemo se jednostavno uklopiti one gabarite i u proračunu i na tržištu i tako dalje i riješiti to pitanje dugoročno. Ako to bude promet, da pač promet poduzeće koje nije više državno nego i ono na tržištu. Može se i promet sutra. Tako da znate. Znači, mi nemamo alternative. Mi smo vezani za nekoga momentalno i tako će biti konstantno. Mi nećemo možda s nekim sklopiti ugovor na 5 godina, 10 godina. Da pače bi je najsretniji. Ali ja mislim da to neće biti skoro pijeno. Kolega, ovo bi to. Vratit ću se skroz ne biti. Ova ta priča je bila samo da određeni kažu lijepo griješili smo, mi smo sve definirali. Jer onda sam ja bio napravljen da ne znam pitati prijedlog ugovora prometa, da nisam dobio nikad odgovor šta se tu subvencionira, ništa drugo nije bilo. Totalno ne bih nam priča, samo sam htio vratiti da se neke stvari znaju. Hvala kolega Valo, evo Vuković. Evo što treba, znači sam ja pokrenio tu inicijativu, ja se ovdje ispričavam, zato što nisam znao, jer sam bio informiran da ćemo u kratkom roku dobiti dozvolu u županiji. Zato sam ovo pokrenija i zato sam revoltiran i na ovaj ugovor danas i zato sam revoltiran na onih 70.000 kuna od korone. I to je jedino što me je potaklo da krenem u realizaciji toga što sam predstavljeno. Ja se ovim putem još jednom ispričavam po ime dvojice kolega koji su sa mnom bili, ali ja sam najveći krivac za tu situaciju. Hvala kolega Ugoj, kolega Petrić. Na tome sastanku smo ustanovili da je promet sam sebi uzeo dozvolu da ako pogriješi recite, da se ne može on uključiti više u vodu,
da smo ostali na Dalmatinci i Dalmatinac ima zalog i to zbog toga večeras mi ovo ne pričamo. Znači, je grešta je po meni, onda i da su svi ugovori protiv koji su potpisani s općinama protiv zasluga. Jedino da je općina nije rad pod ovaj ispravno, tako je predsjednik reka da ti imam prema nekim glasa za auto, tako da ljudi koji gledaju evo da znaju da nije općina drugi rad zabranila promet u Davosu. Eto, samo to, čisto da se izgleda. I sad smo tu gdje jesmo, ovo što je rekla načelnik, ovo moramo podržati. Mislim se, umeđu vreme od otvore Senova, tu je Tomaboj, tu je predsjednik, tu je načelnik. Ako ti ga ja ne da ruke i znaš neko rješenje da se brojimo i to ne to. Još bi ja nešto nadopunio, neozbiljno je bilo i od strane prometa. Direktora prometa, ako nije obavijestio Domagoja i njih, da on ne može dobiti dozvolu. To je po meni jedina poanta slučaja. Je. Jer mi smo kog Grlice uletili u to, bez gleda. Ali ovo, ja skiram svaku vijestiku Domagoju i da je bila stvarno greška što smo uletili. A da se nismo interesirali do kraja. Da nisu imali tvoje informacije. Ja vam zahvaljujem. Jer da se ima se one, on dođa tvoje informacije. Ovaj da. I prema tome, drugi ja bih prilaz tvoje. Hvala, vidi svoj. Samo se referirano, načelnice, nije nas nikog ucijenio. Mislim da Grčica nas je Dalmatinac ucijenio. Čovjeku smo cijelu prošlu godinu isplaćivali 70.000 kuna, čovjek opet tražio 70.000 kuna, mislim da je fair i korektan. Ne, ovo je nisam mislija na tu stvar, nego je do 36. Ne na Cipru, nego 36. Da ispada sad, nismo potpisali na drugu dana, 36. Ništa drugo. Ovo, kolega, što ovo je? Ja i dalje ustrajem na to da se moramo inače uvjeti postaviti. Ja nisam sladni teta kao to je s prave strane. Ali mi smo već jedan pokaz je proizvod. Mi moramo nemoći dnevni red to bi definirati. Kad kupiš kartu prometa, piše 60 minuti od izdravanja. Tako je pokaz. Znači on proizvod koji vridi nešto. Znači ti plaćaš 4 kuna, općina visa proizvodnik. Znači ta pokaz mora ima nešto definirano zašto ti plaćaš 200 kuna i općina 200 kuna. To se mora nekako pravno sigurno riješiti. A sad to što mi nemamo biti policajci, neki mehanizam moramo napraviti da uvjetimo nešto. Zati 70.000 kuna, nije to mala roba. Možemo kolega Škobar tražiti od Dalmatinca, gospodina Nazora, da prilikom potpisivanja ugovora se ubaci dnevni red na tjednoj bazi. Prilog, red, da se na tjednoj bazi ubaci ugovore, da to tako mora biti za 30 lipa. Možemo s takvim amandmanom ići baš ako mi... Da, da li to treba, da li sad glasati kako će? Ali ja mislim da vam čak objavljuje ovo terenu na svojim stranicama. Je, ali to je bilo dobro iz dobro. Da, bezruči. Da, bezruči. Da, bezruči. Da, bezruči. Da, ali pokazati. Da se stavi prilog u odluci i reći. Da možemo mi sad prilikom potpisivanja da mora dostaviti. Mislim, pravne znanje. Može on se može si da stavi u odluku, prilog ugovor i odluci i sastavni dio i skaniranje karata i ujedno ovo. Članak 8 postaje 9 i sve redno. Članak 2 kaže, prijevoznik se obvezuje na redovitim linijama javnog prijevoza za koje posjeduje važeće dozvole. U skladu sa važećim redom vožnje obavljaju prijevoz putnika. To mi možemo reći u skladu sa važećim redom vožnje koji se odnosi na 24 polasta dolaze kogovisna. Da, to možemo dodati članku 2, ali mi dozvolu, odnosno red, kao što ne možemo regulirati kao županiju. 84 polaska je kada za kinu, ali članku 2 dopuniti. I ugovor o sufinanciranju i financiranju međumjesno. I odluci o opisivanju načelniku, isto staje sufinanciranje i... To mi
ja samo nisam sad shvatila koga se donosi koliko je povlačeno. 84. 84. Evo neka se provjeri, možda mi nema nije kupno. Prati se. Da, i ovo da ne znači. Ali ne zove 300 kuna, imaš 300 kuna. Dobro. Mogu li za tvoje rasprave, manje možda? Hvala lipa, zatvaram raspravu. Šesta točka odluka o davanju suglasnosti općinskom načelniku za potpisivanje ugovora domaćinstva BUS d.o.o. plus amandman gospodina Škobalja da se u prilog odluke stavi i vozni red koji će koji na tjednoj bazi koji će se pridržavati domaćinac. I ove izrade odluke. Znači nisam financirali. Sve to smo rekli. Članka 2. Daj na glasanje, tko je za? 6, 8, a 0 glas, 2, 4, 6, 8, 9, za, protiv, suzdržan, 1 suzdržan. Hvala lipa, pauza, 10 minuta. Uredno, nastavljamo sa sjednicom, 7. točka, liječnička pitanja. Volite, kolega Vuković. Evo, ja bih nešto pitao, da imate najprej pa ovaj način da radim puta bezveze, gdje grada Zadrugovi, je li to općinsko vlasništvo? Grada? Zadrugovi, ne Kavana, tako što se dola za sebe? Da ću baviti, ja. Pa, ona je, općinsko vlasništvo postupku je legalizacija. Šta nije ona odavno općinsko vlasništvo, nego to... Ne, ja govorim, je, nekakvi planovi da bi ona išla nekakvu ili pripremalo se na vijeću i prošli sanci vijeća čeličku komercijalizaciju, najavili to da je nešto tako, međutim zapet smo bili na legalizaciji jer je jedan dio te zgrade izgrađen na području ručke uprave. I onda smo sad nedavno dobili te kod ručke uprave suglasnost za legalizaciju i sad to, to će biti gotovo za 15-20 dana pretpostavljam da dobijemo rješenje za jednu stanju, znači da je zgrada legalna. Da se može sam ustanima, ali to samo da bi mogli dalje govoriti o tome, jer ko ne zna, zadruga je prilike 300-350 kvadrata prizemni sad, na jednoj vrhunskoj lokaciji, jedan prostor koji se može iznajmiti za vrhunske pare, a sad je trenutno u njoj jedno dva kamiona smeća, razno da smeće i to već duže vremena stoji. Mislim da bi se trebalo stvarno potruditi, neću posila nikoga ni više, da današnji vlasti, ali se stvarno potruditi da se taj prostor legalizacija, da se ono ono dograđeno, bespravno to treba srušiti maknuti, znam da to košta neki dinar. Ali prostor bi trebalo prije svrsti, a onda mi na vječi ne bi razgovarali, da ćemo i te tu drugo, da ti koji da je kuna i ti, nego reći što da mi da kuna svako diki. Jer taj prostor, da se znaju nekoj, nekoj trgovačkoj kući, lancu, to, no mi se pogleda da ti prostor, to se radi u 4-5 tisuća eura mjesečno najam. To je dobro, ali ne bi prve 2-3 godine ne bi imali ništa. Bitno je da ga mi, ali bi ga sredili, ali bi ga sredili. To je prostor koji može nama ući da mi ovdje riješimo masu socijalnih pitanja, ono, bez problema da se ne zatežemo za 500 kuna. I da to bude stvarno jedna socijalna pomoć. Sad ne znam, o tom je bilo i u riječi, Pave zna li o tom je razpravljeno. To će zna, ali mjesecima stoje unutra dva kamiona smeća. Sve zna. To su štakovi unutra oko mene. Sve zna. Počelo se to bilo čistiti. A ti volim to čistiti. Ali ima to, tu ima smeća, ljudi moji, 10 kamiona sve. Ja sam rekao dva, a sad ja sam samo sa vrata povijaša unutra. To je na vrhunskom prostoru, na vrhunskom poziciji koji se može iskoristiti općinu, mora imati to interes. Neću pričati o drugim prostorima, ne znam šta sve općina ima u svome vlasništvu i iznajmljuje ili ne iznajmljuje kako koristimo. Ali moramo poraditi na tomu da privučemo da dobijemo pare u kasu, onda možemo reći tako sve. Okay. Ja mislim da ako ništa drugo, evo, brodari, bilo ko krija, ništa ne krija, pomoćem očistiti bar prostor, a mogu očistiti, a mogu ga zatvoriti, jer svaki dan unutra kjesica smeća više. To je katastrofa. Mi smo pokušali to i zatvoriti sa onom rešetkom i mrežom. Otvorena su vrata, može biti kogod reći baci unutra ako vlaziš tako ga vidi. Stvarno ko se tiče. Okay. Hvala vi, pa koji bi se prvo? Mi smo taj prostor počeli čistiti zajedno sa općinom, jedan dio mještana krila, a poziv su dobili i ostali mještani pa se nije baš nešto ljudi puno odazvao. I tražili smo od općine da nam pomogne,
Međutim, nam je falilo nam je ljudi da se taj prostor zatvori, jer tako načeljuće i pale. I Peovica je skupila, mi smo već tamo najona stiropora, opasnog otpada odvojili, to se odbilo kartona i to što je ostalo, ostalo. Sad treba pomoći. Možemo li mi, možemo li mi organizirati nekakvu akciju što se tiče samih mještana, a da mi budemo na dispoziciji za prijevoz? Apsolutno, treba prostor najprije očistiti kako je moguće i kako zatvoriti, da se njega više ne baca unutra. I što je prije moguće, prije svrsi da imam interesi. Okay. Jer takvi prostori, to neći, ja sam rekao godinama, ja sam sve na desetljećima, polučina od njega nije imala čovjek koristiti, nego samo što je desetljećima. To je strahotno. Takav prostor, da ga sutra stavite na licitaciju, mogli bi početi sa 500 000 eura padati. Eto, toliko vidi taj prostor. A onako stoji ovdje, nikomu ne koji sam nešte. To je... Općina sam štete. To je nova vrijednost, nova investicija i to mi radimo. Ali si kažete, evo recimo u trenutno najmu, ja znam koliko studenta plaća gore u onoj kući Vanišević. Sa takvim najmom, ne sa najmom toga, mi ovdje razgovaramo o dječjem tim stvarima, 5-6 000 eura, ne vidim da pa. To su bitne stavne. Hvala lijepa, kolegice prvo. Pa da je se zna koliko je Peovica odnila kao i kamiona kartona. Točno, ali stvar je u tome da nikova ne može sada u današnje vrijeme odvesti na način da to dođe greferom, pokupi iz vas i mora se razastavati. Jer jednostavno mora to tako ići u principu. To je rađeno ovo što je bilo 5-6-7, zato da bilo volontera i mi smo sa Peovicom dogovorili i odvojeno prikupljanje i ove begove velike one vreće za odvojeno prikupljanje i to je napravljen jedan dio, još ima toga, ja mislim, jedno 3-4 puta koliko je napravljeno već i to je akcija koja zahtijeva velik broj ljudi, veliku organizaciju, dosta vremena i stvarno je ne može se dati nekome, kad bi dali nekome, ako čistite nam to bi nas koštalo 200 000 kuna najminimalnije, jer mora se razvrstati, svaka vrsta otpada se mora posebno razvrstati, toliko pimplava je unutra nabacano, svega i svačega stivano, to je baš strašno. Ali treba riješiti, naravno. Hvala lijepa, kolega Vuković. Pa evo, čudi me da se ta prostor čisti volonterski, kad se zna ko ima ključeve i koje praktički smeće deponira, odnosno da se optereti te ljude, idete na akciju čišćenja volontera. To je za mene apsolutno, ali usmi vijest. Što se tiče načelniče, na početku mandata sam pita, pa me zanima, nisam dobio do danas nikakvi odgovor, što je napravljeno, odnosno hoće li se šta napraviti, jer mi to strašno smeta, sa ova 4 prikrižena parking mista ovamo iza Bine. Mislim da je onim ljudima dovoljno jedan ulaz, a ne onako da zauzimaju 4 parking mista. Ali niste tu vi pri, ni najmanji, jer što je to stanje zateti, ali me zanima hoće li se po tom pitanju šta napraviti s ovako. Mogu ja, pa će onda i Pave, ako ja nešto upavim. Postala je jedna odluka za koju sam ja znao i u toj odluci je pisalo ukoliko se ne koristi na adekvatan način taj parking za prostorima linda ili nešto, ako se uvidje druga vodila... Nisam se znao. Nego? A tamo gdje su one dvije kuće. To. Taj bi. Jer tu je valid. Kad validi su ovdje. Invalid je u kući. Ali je to da. Invalid je u kući i zbog toga se razlo da maknice. Tako. I u toj odluci je pisalo, ukoliko se ne koristi adekvatno, da će se to odluka poništiti. Ali postala je još jedna odluka iza te, za koju ja nisam znao, koja poništava ovo što je napisano u programu. Znači da se može koristiti. Jer to mi je će doma i tu odluku. Nemam pojma. Ja zato ne znam, ja Bave izvolio, ako sam ja šta krivo. A evo, to je odluka, postoje načelnik je donija ovu drugu odluku i načelnik je donija i prvu odluku, s tim da je išla ona na vijeće, samo da se dobije suglasnost vijeća. Ali što se tiče toga rješavanja, to smo objasnili da idemo sada u izradu
izmjene ovoga prometnog uređenja centra Dugog Rata i malo šire i da će se u tom smislu i taj dio revidirati, odnosno da će se uskratiti ono što nije nužno za pristup do tih građanskih parcela. Okay. Do ove 10 kuća se radi. Kad planirate napokon srediti, napraviti ovo montažno, demontažno na strešnici ispred ambulanta? Imali smo sada radova dosta što se tiče samih skala i ljudi imaju na igranju stvarno prema Latinića na ograda pukla i to je radnjuć izvuče, ali sada mi smo to polovično, ja mislim, do neke 2/3 smo riješili, stali smo i to ćemo riješiti, vrlo brzo. Molim vas što prije, kada je starijih i bolesnih ljudi koji dolazu u ambulanta. Kakva je situacija sa kanalizacijom zapadnog i središnjeg dijela općine po pitanju dokumentacije? Mi smo dobili građevinsku dozvolu. Vodovod. Vodovod, u stvari. Za? Znači, pravomoćna je građevinska dozvola za kompletnu kanalizaciju na području tamo Dugog Rata do Banje. Tako. I uređaj za pročišćavanje gore na području Dugog Rata do Banje, za cijelo područje Dugog Rata i Jesenica. S tim da je po pravilima natjecanja Europske unije, taj uređaj je doveden do lokacijske dozvole, a obaveza je po tim istim pravilima da onaj ko dobije na natječaju da ide u izgradnju tog uređaja, on mora dovesti do građevinske dozvole. Znači projekat mora dovesti do građevinske dozvole i dozvole. Recite mi, je li imate informaciju, je li sekundarna mreža na području Duća kompletno riješena za sve objekte? Koliko ja imam informaciju, 75-80 kuća. 75-80 kuća. S tim da moram dodati tu da je još uvijek u tijeku, pošto ta građevinska dozvola u Dućama za sekundarnu mrežu je bila dinamična na način da se većina toga smatralo priključkom za koji ne treba građevinska dozvola. Pa tako i dan danas se rješavaju određeni džepovi koji su ostali nepokrivene da se omogući tehničkih priključenja na kanalizaciju. I sad uskoro, baš u jednom uvijesku se radi kanalizacija vodovod i financira, naravno da bi se omogućili ljudima spajanje, jer to nije bilo izvedeno ono i prije 5-6 godina kulturno da je taj izgrađen. Malo je strata, ne financira vodovod, mi to ti ne budira. Da. Dobro, ali i sa posebno ono strata je vodovod. Da. Nosite je vodovod. Na proračun, donošenju proračuna sam pita vezano za iznos koji općina trebala vratiti županiji u iznosu od 500.000 kuna za ono što se dobilo za šetnicu, odnosno pješačku stazu, pa ste rekli da će se, da će županija to vratiti općini. Je li to županija vratila općini? Nije još. Nije. Mi smo to vratili. Čekaj, Andrija, momenta samo. Da završimo s ovim. Mi smo to propisali ugovor krajem 12. mjeseca i vratili iznos 500.000 kuna krajem 12. mjeseca, a čekamo pravomoćnu dozvolu, građevinsku dozvolu i onda će nam odmah vratiti, jer je ugovor tako napisan. I zadnje pitanje, u kojem je stadiju što se tiče papirologije objekat iznad pošte na krivu i ono zemljište iznad gore? Vrtić 1/1. Sad je da smo vlasnici. Znači, a šta je sa onim ovim Tomašem? Ne Tomašem, onaj gori se zna šta je, kako je, nego sa etažiranje. To će sad uspjeti. Mi smo ovo pripremili i napravili da možemo natjecati se na ove Evropske fondove za izgradnju vrtića, etažiranje sa svijeti i tu smo kontaktima sa Hrvatskom poštom i sa telefonom i sa Udrugom brodara. Hvala na odgovorima, to kod mene. Kolegice Trgo. Je li počela izrada projektnog rješenja za Duboko? Za ulicu Duboko? Da. Je, u proračunu. Ne u proračunu, nego je počeli, jer se napravilo šta to. Treba geodetska podloga, tako? Tako je. Geodetska podloga, znači sve geodetske podloge, to jest geodetske poslove smo mi podijelili.
na nepodijeljenim, jedno smo natječajem odabrali izvođače i prvi je sa geodezijom nikad ne znam. To nikad ne znam koliko može potrebati, može 3-4 mjeseca, može 6. Za put močila rasvjeta, što smo bili govorili za kad sam pitala za na proračunu, pa mi je rečeno da će to uredovito održavanje rasvjeta. Je to bilo traženo da se stavi nekih 5 manji rasvjetnih tijela, samo da imaju su totalno mrak, jer tamo se nema vina kuće staviti. Mislim, neće niko da stavi na kuću mrak. Kad bi to moglo ići. To je put močilo? Je. To je ono gore kad vidi pa je vidiš put močilo, grozom, ulicom, strmom, pješkom. Pješački put. Pa se ide gore ona pješačka staza iznad onih zgrade, one. Da, gore. Pa dobro, to možemo staviti sad u realizaciju. Može. To ćemo kroz redovno održavanje. E, pa to ste mi rekli, pa pitanje kad bi to moglo ići. To bi dalje u trapu. I ovaj je pješački put, ono na Sumpetru, šta da je onaj spoj gore sa brod. Do ceste. E, sa brod. To je, sad, to je u Kijeku. To je u natječaj, to je već, znači objavljenje natječaj, čeka se ponuditi. Dobro, to je to. Hvala. Još netko. Hvala, lijepo, vidimo se.